principu je moje glavno nastojanje cijelo vrijeme da se ljudi potaknu na vlastito razmišljanje. Jer da se primijetiti da im je to strano, u svojoj duhovnoj ljenosti i tromosti, oni bi najradije da svi drugi misle namjesto njih. Hvala ti, moj dobri Isuse, ali što se tiče duhovnih pitanja, tu možete štetovati. S obzirom da se može dogoditi da povjerite vaše vodstvo onima o kojima govori u Mateju 15.14, a to su slijepi, vođe slijepih. I ako vjerovati Isusu koji je izgovorio te riječi, oni neće završiti na pravom mjestu. Jer biti slijep je biti u neistini, a neistina je od onoga koji je otac laži, u kojemu nema istine, koji je ubojica od početka, Ivan 8.44, i oni će završiti u jame, a to je stanje vrijedno žaljenja. Oni koji nisu ostvarili svoju zemaljsku svrhu, nisu postigli cilj, a to je preporod duše. Nema drugog načina da mi koji smo na zemlji pristignemo do cilja osim kroz istinu. Nema drugog načina. Stoga, kao što smo rekli, a mi ćemo to ponavljati svaki dan više puta, a znate da ja znam ponavljati, imamo i pismo za to, to su Filipljani 3.1. Meni nije teško vama opet iznova pisat ili govore, dođe na isto. A to je za vas korisno. Hvala ti, moj dobri. Znači, mi ćemo stalno ponavljati isto i onda ćemo se širiti kako duh bude vodio. Mi ćemo napraviti detaljni pregled novih materijala u knjižici Zato čista istina. Knjižica koja je srodna ovoj, koja je u pripremi, za koji dan će biti gotova. Zvaće se Sola Scriptura, po Luterovom pogrešnom vjerovanju. Sola Scriptura, Sola Fides, samo pismo, samo vjera. Ni jedno ni drugo nije istinito, djelomično istinito. Hvala ti, moj dobri Isuse, o čemu ćemo mi također govoriti na seminaru kad dođemo do onog dijela koji se zove tumačenje Svetih pisama od strane više ili manje neprosvjetljenih učitelja, što je razlog za sve ove doktrine koje su temelji crkava, a koje su uglavnom neistinite. I hvala ti, moj dobri Isuse. Stoga mi ćemo stalno ponavljati, stalno, stalno i iznova, i onda ćemo se baviti sa materijalima koji izlaze ove dvije knjižice da bi mi to dodatno razradili. Hvala ti, moj dobri Isuse, čuli što Otac naš nebeski, koji je sama istina, misli o tome, kako nas on dodatno podučava, ne bili prestigli do željene pozicije, a to je da budemo uvedeni u svu istinu, što je njegova volja za sve nas, po Ivanu 16.13. Hvala ti, moj dobri Isuse, poziciju koju većina ljudi ni ne znaju da postoji, o čemu se, evo sad, ovih prvih dana bavimo na seminaru, gdje pristupamo temi iz pozicije Biblija, koje mi obično možemo nabaviti na našem jeziku. Evo, ja sam ih jučer donio više, danas sam ih donio malo manje. To će biti dovoljno da postignemo naš cilj danas. Pa onda ću ja ipak pročitati taj jedan dio vezano za istinu, jer je prekrasan, pa ćemo nešto citirati, što uvijek citiramo. Ja sam primijetio, ja ću se baviti s time na seminaru i objasnit ću vam kako to funkcionira, da vama ne treba puno znanja. Vama treba samo malo ispravnog znanja, i ako budete vršitelji te riječi ili primjenitelji tog znanja u praksi, onda će se duh probuditi i onda ćete vi iznutra biti uvedeni u drugo znanje, to jest i svo postojeće znanje će vam blistavo svijetiti, vi ćete ga razumjeti i znat ćete ga ovako po duhu povezati, kao što vidite da ja radim, jer to se ne može naučiti, to je djelovanje duha, o čemu također na seminaru. Hvala ti, moj dobri Isus. Pa onda ajmo mi sad nešto pročitati, čisto da razveselimo one koji prepoznaju ovome čistu istinu i uznemirimo sve vragove koji se nastaju miješati u ovaj proces, ali ne mogu jer njih svjetlo odbija. Ili vi znate da svjetlo odbija tamo, ili ti ga, imate i sliku za to, znači zli duhovi su u riječi Božoj, koji imate zle duhove koji su u paklovima, koji su pretežito fokusirani na neistinu i utječu na naš um. I one su predstavljene sa noćnim pticama, sovama i šišmišima. I također noćnim pticama za koje nema pravog prevoda na naše jezike, ali Biblija ih naziva očim i izim. U svakom slučaju, noćne ptice predstavljaju zle duhove koji u nas utječu kroz misli, a onda se to u našem ponašanju ili u našem razmišljanju očituje kao neistina. To je djelovanje zlih duhova. Sve je djelovanje duhova, bilo dobro ili loše. Naravno, dobro utjecaj dobrih duhova, a zlo utjecaj zlih duhova. Hvala ti, moj dobri Isuse. E onda, kao što svjetlo dana odbija noćne ptice,
Tako isto svjetlo čiste istine odbija zle duhove. Ne mogu biti na njemu jer ih to dobro onako osvijetli i onda će ih to ugrijati i promijeniti. Onda pobjegnu, voljni ostanu i onda se promijene. I recimo Otkrovenje 17. i 18. poglavlje, ako je vjerova Swedenborgu koji je to vidio na nebu i kojem je to bilo pokazano u duhu zajedno s objašnjenjima s trećeg neba, ako mu je vjerovat, a ja sam mu sklon vjerovat nakon ovih 16 godina koliko se družimo i svih izvještaja koje sam dobio o njemu s neba, 17. i 18. poglavlje Otkrovenja, mi ćemo se baviti s Otkrovenjem jer ono nam služi u ovom našem nastojanju kako duh bude vodio. Ovo je samo mala crtica. On ukazuje i nije teško za shvatiti kako 17. i 18. poglavlje Otkrovenja prikazuje sud koji se već dogodio na nebu, ali se očituje na zemlji u duhu nad katoličkom crkvom. Ona se na nebu ne naziva katolička crkva, nego se naziva Babilon, a oni se nazivaju papiste. Ne samo to, nego ako je vjerova Swedenborgu, ona se ni ne naziva crkvom, jer da bi bila crkva kršćanska, mora postojati dva uvjeta, a to je da imaju temelj riječ Božju i da štuju Gospoda. U doba kad je Swedenborg nastupao, oni nisu ni jedno ni drugo radili. To su Swedenborgove riječi. I onda prikazuje sud nad njihovim prividnim nebesima, koja su bila tamo do suda i onda su oni bili raspršeni, koji su se mogli promijeniti. Oni su bili uvedeni u Novi Jeruzalem, što je jedina kršćanska crkva na nebu, a drugi su bili bačeni u paklove, o čemu govori 17. i 18. poglavlje Otkrovenja. Gdje čitam ovako, čisto da znate kad vidite u kojim su neistinama, koji je utjecaj duhova to. Kaže ovako, aj pročitat ćemo 18 pa ćemo 1 do 4. Poslije toga vidjek drugog anđela gdje silazi s neba, on imao veliku vlast i zemlja bijaše osvijetljena od njegove slave. I povika jakim glasom, kad povika jakim glasom to znači objava. To znači jasna percepcija, nećemo sad ulaziti, ali čisto da znate da to u principu slikovito prikazuje proces. Pade veliki Babilon i postane prebivalište đavlima, pazi, i tamnica svakom nečistom duhu i tamnica svakoj nečistoj i mrskoj ptici. Hvala ti moj dobri Isus. Dakle, mi hoćemo, jer to je uputa za nas u čistoj istini, a posebice za kategoriju radnika koji se nazivaju borci za istinu. To je poseban kov radnika, to su ratnici. Hvala ti moj dobri Isus. Mi se hoćemo baviti sa lažnim doktrinama unutar ovih 60 dana, koliko će seminar trajati u Splitu i u Zagrebu, dakle po 30. I mi hoćemo razotkriti, jer imamo za to i vlast i hvala ti moj dobri Isuse i dovoljno svjetla, lažne doktrine u crkvama, i ko što se i do sad događa i nastavit će se događati, svi oni koji su voljni i imaju srce željno istine, a to znači dobro srce, dobro istina su par, oni će biti uvedeni u istinu. To ne možeš izbjeći. Samo oni koji su zlog srca, koji se protive istine, jer ih razotkriva, oni će se protivi, postane neprijatelj, ali na njihovu propast. Hvala ti moj dobri Isu. Pa onda ovi koji su neistine, da znate da su oni pod izvjesnim utjecajima. To je uvijek utjecaj. Uvijek utjecaj. I kao što je rekao Isus Kenneth Haginu, a ja se slažem s time, moje srce to prepoznaje kao istinu, objašnjavajući Efežane 6.12 i četiri kategorije zlih duhova s kojima se mi susrećemo na zemlji i borimo, jer kaže tamo, mi se ne borimo proti krvi i mesa, znači ljudi, nego što? Poglavarstava sila, prevodi neki vlasti, ali sile, i upravljača mraka na ovom svijetu, ili onih duhova koji upravljaju mrakom onih koji su na svijetu, koji su u mraku na svijetu, i zlih duhova u nebeskim visinama. I Isus je njemu rekao da od tih duhova četiri kategorije, mi se bavimo sa tri kategorije, i najgori od te tri kategorije su upravljači mraka na ovom svijetu, jer su to oni koji ljude uvode u neistinu po direktnim uputama njihovog gospodara princa tame, i kroz neistinu ih vuku nazad u bezdan i u propast. O tome recimo govori drugi Korinčani 4:3-4, onima kojima je zastrto naše evanđelje, to oni kojima imaju preko očiju veo, ne vide. To su oni koji su na putu propasti, kojima je Bog ovog svijeta, to je Satana, zaslijepio pameti nevjerničke da ne vide. Oni koji ne vide što? Hvala ti moj dobri Isuse, svjetlo evanđelja o slavi Krista koji je slika Božja. To je utjecaj. I ti duhovi koji utječu na umove, imaju oni koji utječu na volju ljudi, a oni kojima utječu na volju, oni se protive upute. Pa ćemo mi posebno upirati sad u ovoj misiji da svi to shvate.
da ono što se u tebi opire uput je od protivnika i da si pod utjecajem. I da taj utjecaj za svoj cilj ima da ti propadneš. I da se nije dobro raskomotiti na toj sofi. Hvala ti, moj dobri Isuse. Dakle, i tamnica svakom nečistom duhu, i tamnica svakoj nečistoj mrskoj ptici, jer žestokim vinom svoje bludnosti. Vino riječi predstavlja božansku, to je duhovnu istinu. Novo vino koje se stavlja u nove mješine, nova istina novog zavjeta, a ono staro vino je stara istina, prirodna istina, skrivena, koja skriva duhovnu istinu starog zavjeta. A bludnost predstavlja kad se slovo istine koje je u slovu pisma zbog krivog duha tumači tako da služi vlastitim ciljevima i time iz oholosti želi vladat nad drugima i uzeti ih po svoje i hvalati, to je kvaliteta Babilona. I onda je vinom svoje bludnosti, znači neistinom, zbog bludnosti, hvala ti moj dobri, napojila sve narode. I kraljevi zemlje, to su istine koje su prihvaćene u crkvi, s njom su bludno griješile. I trgovci zemlje obogatili su od njezine silne raskoši. Pa je sad ovo, izačuh drugi glas s neba koji je govorio, iziđite iz nje narode moje. Zašto? Hvala ti moj najbolji od svih najboljih Isuse, da ne budete dionici njezinih grijeha i da ne primite od njezinih zala. Mi ćemo se baviti s ovim na seminaru, nije svejedno u kojoj si vjeroispovijesti, dan ti je razum da ti fino njega iskoristiš i procijeniš što je istina i onda prihvatiš istinu. Jer ako prihvatiš neistinu, evo nas opet do Mateja 15.14, slijepi vođe slijepi i padaju u jamu. A to nije sudbina za preporučiti, kako kažu oni koji su bili na terenu ili očevici. Nije za preporučiti kad padneš u jamu. Kaže da je to žaljenja vrijedno stanje, agonije i muke, trpljenja koje se nekad proteže vječnostima. S tim na pameti, u toj svjesnosti i u svetoj ozbiljnosti, mi hoćemo naglašavati non stop važnost istine i zato se knjižica zove Zato čista istina. Do sad smo mi imali nastup, imamo web stranicu Zašto čista istina i sad kad je dovoljno dugo to odjekivalo, sad imamo i odgovor Zato čista istina. Je li to dobar plan? A? Hvala ti. I mi hoćemo naglašavati jer je Isus naglasio. Mislim, hvala ti moj dobri, najbolji od svih najboljih Isuse. Ja ne znam kako vi to čitate, ali ima nekoliko riječi u Svetom pismu, u našem kršćanskom riječniku, koje kad ja osobno izgovorim ili kad promislim o njima, meni se nutrina pomjeri. Jedna od njih je istina. Jedna od njih je istina. Jer sam Isus je rekao, ja sam se rodio, Ivan 18.37, i zato sam došao na... Zamisli to. Ja sam se rodio i zato sam došao na svijet. Da svjedočim za istinu. Kako on svjedočio za istinu? Riječju. Jer on govori očevu riječ, Ivan 14, 10, 24, 12, 49, 50, veže se na Ivana 17, 17, tva riječ je istina, tamo kaže, ja ne govorim nešto o sebe, nego što mi otac kaže, to govorim, i zato on kaže, tva riječ je istina. I onda ta riječ koja je otac je u Kristu, Krist nije ta riječ. Krist je utjelovljio riječ, a mi ćemo se baviti s time kad budemo objašnjali lažna tumačenja kako nastaju, jer obično teolozi tumače da je Krist ta riječ, no nije. Otac je riječ, u početku bijaše riječ, riječ bijaše u Bogu i Bog bijaše riječ. I ta riječ se u Kristu utjelovila. Hvala ti moj dobri Isuse, stoga on utjelovljena riječ, a nije ta riječ. Stoga je on bio utjelovljena i time vidljiva riječ i onda još bio izražaj te riječi. A mi to trebamo shvatiti ovako, on je pokazao koja je očeva volja. Jer što ja živim u istini, što to znači? Ja sam čuo istinu, što to znači? To znači da ti istina objavljuje koja je njegova volja tebi koji je ne poznaješ jer si ukriva. I to znači hodat u istine. Hvala ti moj dobri. Ja sam se zato rodio i zato sam došao na svijet da vam kažem da nije svejedno jeste li u istini ili u neistine. Jer to je sveto nastojanje u ovoj tamnoj dolini sjenki smrti gdje su ljudi svladane od strane neprijatelja njihovih duša, protivnika kneza tame, kroz neistinu, koji baš kroz tu neistinu ili lažne doktrine, kako hoćete, ubija njihovu dušu. I zato kaže u Hošeji 4.6, moj narod umire jer nema znanja, istinitog znanja. I zato se on objavljuje iznova i istinito znanje dostupno. Ste spremni? I zato čista istina. Hvala ti moj dobri Isus.
Zamisli, jel bi trebalo naglasiti istinu kad se nitko više ni manje nego Isus, Sin Boži, utjelovio i zato rodio i zato došao na svijet da svjedoči za istinu. Jel to bitno? Ja mislim da jest. Samo vi morate shvatiti zašto je bitno. Bitno je jer istina jedina vodi do cilja i stoga je jako važno da ti riješiš sam sa sobom jesi li ili nisi u istini. A skoro nitko nije. I zato čista istina. Jer on isto tako rekao u Ivanu 14.6. Ja sam put i istina i život i nitko ne dolazi k Ocu osim po mene. Stoga da mi to prevedemo, jedino istina ukazuje put koji vodi nazad Oca ili ti ga promjene naše pale prirode, onu izvornu božansku i sjedinjenja s Ocem i prebivanju u njegovom prisustvu, što je značenje očeve kuće, jer kuća prebiva, jer kuća predstavlja prebivanje ovdje očevo u nama kroz ljubav, jer Bog je ljubav. 1 Ivanova 4.8 i 16. Amen. Stoga mi hoćemo ovo naglašati jer treba biti naglašeno. Nije bitno u kojoj si crkvi, nego jesi li u istine. Hvala ti moj dobri Isuse. I ovdje će sigurno na ovim seminarima svi, apsolutno svi koji ima uši i oči otvorene, neće moći izbjeći. Oni će se morat početi preispitivati. Morat, samo gledajte. Jesam li ja u istine? Jer nema bez istine napretka. Nema sazrijevanja. Nema blaženstva. Jedino istina vodi do cilja. To jest do promjene našeg nezadovoljavajućeg stanja. Hvala ti moj dobri Isuse. I zato on kaže u Ivan 8.31.32, ako ustrajete u mom nauku, i jako je bitno da li si u njegovom nauku, a ljudi misle da su u njegovom nauku, ali nisu. Jer koliko ima vjeroispovijesti, sve imaju druge doktrine, sve tvrde da su istine, a istina je jedna. Već to bi vas, kaže objava, trebalo zamisliti da se počnete pitati gdje je istina. I zato čista istina. Evo vama super, a? Hvala ti moj dobri Isuse. Znači Isus je naglašavao, ako ustrajete u mom nauku, onda ćete doista postati moji učenici. Moji učenici. I onda ćete upoznati istinu i onda će vas istina osloboditi. Kako znate da ste u Kristovom nauku? Jer vas taj nauk vodi do toga da budete poput Krista. Je li vama ljudi okolo izgledaju kristoliki? Ne. On te uči da budeš kao i on. Hvala ti moj dobri Isuse. I ako to nisi naučio, onda je krivi nauk. Ako imaš dobru volju. Ali ako imaš taj nauk, a nemaš dobru volju, promašit ćeš život i gorko ćeš zažalit kad ti se ukažu sve prilike, a to ne budeš mogao ispraviti vječnostima. Ovo je mali uvod samo za jednu rečenicu, ali ja znam da se ovo vama sviđa i da će ovo vragove nasekirat. Hvala ti moj dobri Isuse. Objav 8.6.6.1, knjižica Za to čista istina, što je jubilarna knjižica broj 70. Ljudima vlada zabluda, knjiga Otaca, što je Biblija. Nećemo mi tu objavu danas čitati, ali evo samo da uskočimo u nju. Jedino istina vas oslobađa. Jer on kaže i onda ćete upoznati istinu, 32. stih Ivan 8, i istina će vas osloboditi. I ako nisi oslobođen, nisi u istini. A hvala ti moj dobri Isuse. Jedino istina vas oslobađa. Jedino istina vas vodi do blaženstva. Jer samo kroz istinu možete sazrjeti. Što to znači? To znači da ti ona pokazuje kakav si i što trebaš postati i ukazuje ti koja sredstva vode do tamo. Amen. Amen. Jedino istina vodi do blaženstva, jer samo kroz istinu možete sazret, jer istina je svjetlo koje zrači od mene osobno. Jer se vi loše osvjetljenim putem nećete vratiti doma u očevu kuću. A Isus je došao osvjetliti put. Ja sam svjetlo svijeta. Ivan 8.12. To znači kad vidiš Isusa, vidiš svjetlo i znaš točno koji je put. I ako vi vidite da najprije pusti druge, pogledaj sebe. Ako ti ne vidiš sebe ili na sebi da slijediš Isusa, na krivom si putu i obmanut si. I onda kad kreneš na taj put, e onda ćeš moći drugima pokazati put. I nećeš ih osuđivati, nego ćeš znati točno ukazati gdje su u krivu i to ti je dužnost u Kristu i primjerom ćeš ih pokazati put. Hvala ti moj dobri, najbolji od svih najboljih Isuse, Ivan 8.12 i Matej 7.1-5. Amen. Jer licemjeru, nakon što si izvadio iz svoga oka balvan, onda znaš kako izvadi. Točno znaš, već imaš vađenje u prstima. Trun iz oka brata svoga. Amen. To je naša dužnost.
Jer se vi loše osvijetljenim putem nećete vratiti doma u vašu očinsku kuću, budući da će vas moj protivnik, što je Sotona, to je na hebrejskom protivnik, uvijek iznova odvlačiti od pravog puta. Kako? Koji je to protivnik čega? Boži, a Bog je što? Istina i ljubav. Koji je onda njegov zadatak ako je protivnik istine i ljubavi? Pa da ti da neistinu kada te odvodi od ljubavi. Koje ljubavi? Pa Božje u Kristu Isusu. I ako nisi na tom putu, prijatelju, što se jedino može nazvati kristolikim načinom života i sljedbeništom Krista, što je kršćanstvo, pristaše puta, onda si na krivom putu, obmanut, i onda ti je to utjecaj. I ne možeš se opustiti, jer je to loše stanje za tebe. Hvala ti, ovo su ozbiljne stvari. Zato čista istina. Budući da će vas moj protivnik uvijek iznova odvlačiti od pravog puta, a vi nećete primijetiti da ga slijedite. Jer ja vidim, ja gledam, ljudi ne primjećuju da ga slijede. Slijediš ga onog trenutka kad si van upute. Zato uputa, Psalam 119.105, da osvijetli stazu, da su ti stopala fino na pravom putu, da ne padneš negdje. I kao što sam rekao jučer, i opet ću reći, to je izvanredno točna slika. Krist kroz Lorbera kaže: duša u ovom tijelu, u ovom svijetu. Znači, otvorene oči, uši, potpuno budan, svjestan sebe, koji sve je poput čovjeka u mračnoj šumi, koji ništa ne vidi. Ništa. I jedino svjetlo riječ Bože. I to ovako držiš, i samo što ti ona osvjetli, tamo hodaš. Sve drugo je propast. Hvala ti, moj dobri Isus. Nećete primijetiti da ga slijedite, jer on sebe dobro prikriva i zasljepljućim svjetljima vas priječava da primite istinsko svjetlo. Hvala ti, moj dobri Isuse. I hvala ti, moj dobri Isuse. Pa ćemo mi ta zasljepljuća svjetla razotkriti. A sad ćemo se pomoliti. Hvala tebi, ljubljeni Oče, na čistoj istini, na blistavom svjetlu od dozgo, koje ti spuštaš iz svoje bezgranične ljubavi, iz njedara svojih očinskih, u ovu tamnu dolinu sjenki smrti, da ti nama pokažeš jedini put koji vode nazad k tebi, u očevu kuću, a to je put istinske ljubavi, kako si je ti osobno čista ljubav pokazao u Kristu Isusu. I hvala ti, Oče, hvala ti, ljubljeni, na toj velikoj milosti, jer to je dar milosti, da nam govoriš otvoreno, nama koji smo odmah od tebe i ne možemo te čuti u sebi. Hvala ti, Isuse. Ja se molim da svaka riječ večeras bude zgodna u duhu božanske ljubavi. Hvala ti, Isuse, da otvara srca, tako da riječ usađuje duboko, da je kasnije njegove dok ne donese željeni plod, a to je preporod. U svoj svjetlosti i jasnoći čiste istine, da je svima jasno što im je začinjeno, da budu vršitelji riječi koji su jedini blagoslovljeni u svojim nastojanjima. Hvala ti, Isuse, za razliku od onih slušatelja, a ne vršitelja koji zavaraju sami sebe. I neka bude zgodna u duhu i sile, u duhu svemogućeg Gospoda, koji ruši sve utvrde jerihonske zidine, sve ono što se protivi spoznaje istinskoj, spoznanju Boga, što je oholost i mudrost, tako da svaka misla doista bude uvjerena i dovedena do pokornosti Kristu po jasnim uputama, iz 2. Korinčana 10.4.5. Amen. Hvala ti, Isuse. Dobro, ja sam se tu još zabilježio nešto vezano za ishranu. S obzirom da se riječ od ozgo, mi ćemo se baviti s time kad dođemo do pričesti i nebeskog kruha, ali samo sad okvirno, riječ od ozgo ili kruh s nebesa jest njegova riječ. I ako mi ne jedemo pravu hranu, što važi u prirodnom svijetu, gdje opet imate sliku kao i jučer vezano za vodu onečišćenu koja izvire iz izvora, iz negdje Slovenije, pa onda ispred Savskog mosta u Zagrebu, kroz sve gradove koje je prošla, i sve fekalije, i sve otrove, i sve kemije, više nije životodajna voda, više nije hranjiva nego štetna voda, isto važi s hranom, koju mi danas dobijamo puno otrova, konzervansi, aditiva, a predstavljena je u odjelu anđela svjetlosti, zdravo, čisto. Jupi, juhu, jeste vi to primijetili? E, isto važi za duhovnu prehranu, isto. Pa ćemo mi sad ovdje naglasiti, ja sam nešto i dalje knjižica, zato čista istina, da mi vidimo koliko je važno imati pravu prehranu. Jer on kaže tamo, hvala ti, moj dobri Isuse, on to kaže u Mateju 4.4, ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta, ne iz ljudskih usta, nego iz Božjih usta. Znači, mora biti njegova riječ.
I mi se ovdje bavimo na ovom seminaru najprije s time da mi vidimo da li ono što se predstavlja kao njegova riječ doista njegova riječ. Jer ako jest, ona mora imati životodajan učinak. Ja sam se cijeli moj život u hodu s Kristom do lani, ja mislim, do prije dvije godine u stvari, kad sam ja znam taj citat na pamet, znači ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta. Ja sam se uvijek fokusirao na kruh, na riječ. Ali u jednom momentu dok sam čitao taj stih, meditirao o tom stihu, meni je iskočilo prvi put u životu, živi. To se nekad dogodi. Znači stihove koje znaš ili rečenice koje znaš, ti se fokusira na nešto i to nešto ti znači. I onda odjedan put u jednom momentu samo izleti iz papira, onako moraš ga hvatati po sobi, slovo, i blješti. Živi. Živi. Zamisli, ne živi. Mi primamo život kroz njegovu riječ, u našu smrt. Jer mi smo još uvelike mrtvi i kao kršćani, dogod su nama zloće i nečistoće što ostavština pada i ono na što protivnik utječe. I zato kažu Jakovlje 1.21, hvala ti moj dobri Ise, da mi moramo riječ primiti u svoj krotkosti koja ima moć spasiti naše duše od preostalih zloća i nečistoća. A u Jovanu 6.63 on kaže, riječi koje vam govorim su duh i život. I taj život mi moramo apsorbirati kroz istinsku pričest. Što nećemo sad objašnjati, ali to je tumačenje riječi iz Ivana 6.53. Hvala ti moj dobri Isus, tko ne jede tijela Sina Čovječega, ne pije njegove krvi, ne, nema života u sebe. To je pravilna apsorpcija božanskog života ili duha kroz riječ u našu dušu, ako vjerujemo riječ i istinski je vršimo. Amen. Nema drugog načina da mi zamijenimo smrt koja je u nama za život. Mi tek počinjemo živjeti kad primimo Krista, onda se Duh Božji koji je život oslobađa u naše duše koje su pune zločajne čistoće, mi tek trebamo apsorbirati život. Ako živimo ispravno, nije li tako? I 1. Ivanova 3.14 to točno pokazuje. Mi znamo da smo prešli smrti i život jer ljubimo braću. Onaj koji ne ljubi ostaje u smrti. Ostaje u smrti, on to govori vjernicima. Onaj koji ne ljubi ostaje u smrti. Prema tome nije svejedno što jedete. Jer ako ne jedete pravu hranu, vi ćete skapavati, vi ćete malaksat na putu. Možda dan, dva ćeš hodati dobro, onda će ti se početi šamutiti u glavi, više nećeš vidjeti dobro, hvatati nervoza i to je stanje među vjernicima, jer nema ispravnu prehranu. Ispravna prehrana za dušu, Matej 4.4 je samo riječ Božja. Ne ono što se predstavlja da je riječ Božja. O tome je ovaj seminar. Hvala te moj dobri Isus. Nego riječ Božja. To je razlika. Pa ajmo mi vidjeti, ima tu neki stih, evo ga, objav 8.4.8.0, iskrivljivanje istine, odlomak. Vi ne shvaćate koji dar milosti primate kad vam opet i iznova, govorim direktno, to su ove objave, i opetovano, to znači opet iznova, pokušavam očistiti što je postalo bezvrijedno kroz utjecaj mog protivnika. Jer on utječe na riječ da bi učinio bezvrijednom i time nehranjivom, hvala ti moj dobri se, da bi duše zadržao u svoj kontroli što on čini kroz neistinu. Budući se pogreška zastupa, budući je istina postala isprepletena sa netočnostima i na taj način učinila duhovnu prehranu nečistom i štetnom za vas. Jer nije svejedno što stavljaš u sebe. To utječe na tebe. Hvala ti moj dobri Isuse. U riječi Božoj je crkva predstavljena sa ženom ili majkom ili sa kćeri, kao i pojedinac u crkvi. Ili sa zaručnicom. I muško i žensko u crkvi su žena i majka, hvala ti moj dobri Isuse, i kćer i zaručnica, ovisi o kontekstu. I stoga istinita poduka što je pripadno istinitoj crkvi je nužna da bi vi uzrasli. I to se da izvući iz riječi, čak i da ne znate značenje tih dijelova iz Starog Zavjeta gdje se govori recimo o ženi bludnici ko u Hošej, što predstavlja židovsku crkvu u to vrijeme, a prorok predstavlja božansku riječ, a slika predstavlja što su oni učinili riječi, hvala ti moj dobri Isuse. Onda mi iz 1. Petrove 2.2, pisane doslovno za mlade kršćane koji bi trebali uzrast, kaže ovako: a vi kao novorođenča, male bebe, žudite za neiskvarenim mlijekom riječi Bože, znači dojenje predstavlja istinitu poduku, da uzrastete u spasenju. Riječ spasenja, hvala ti moj dobri Isuse, soterija, spasenje, izbavljenje, iscjeljenje, očuvanje od zlog, nadmoć, opskrba sa svim stvarima, da možeš uspješno završiti svoje zemaljsko putovanje, ti moraš non stop biti sve bolji i bolji u tome.
E sad, recite vi meni, jesu li naučnici otkrile da će stanje u majci, njezino zdravstveno, kroz mlijeko utjecati na dijete i prenijeti mu nešto? Jesu, sasvim izvjesno. E, isto je ovdje. Isto je i ovdje. Nije svejedno tko te doji. Nije svejedno tko te doji. I nemojte misliti da je svejedno što sve trpate u glavu. Jer ko što vjera dolazi slušanje, tako i nevjera dolazi slušanje. Rimljanima 10.17. Nije svejedno tko te doji. Nije svejedno što slušaš. Amen. Pa tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Nije svejedno. I mi ćemo raditi na tome da ljudi shvate da će odgovarati od trenutka kad mogu koristiti svoj razum za znanje koje su primili od roditelja što se tiče vjerskih pitanja. Tu počinje njihova odgovornost. Hvala ti, moj dobri Isus. Hvala ti, moj dobri Isus. Hvala ti, moj dobri Isus. Znači, nije svejedno s čim se hranite, jer ako ne uzrastate, to nije normalno. To znači da ste zaostali u razvoju. Kršćani ne mogu biti bebe cijeli život. To znači da nisu dobra. Jel bi vi smatrali da je netko dobro vaše dijete, da je nakon 40 godina, ima takvih ljudi, ne znam kako se zove ta bolest, da on je dalje ovako mali. Možda mu samo brkovi narastu. Ne, to nije normalno stanje. To nije normalno ni u duhovnom stanju. Mi moramo uzrast. Hvala ti moj, o čemu smo u Zadru govorili na seminaru, učitelju Kristovoj crkvi. Ja sam još jedan dio izdvojio, pa ćemo se onda polako prebaciti na naš glavni plan. Vezano za hranu, ovaj put je to objava 7.1.5.2, riječ Božja, dvije točke, nepatvorena istina, to znači neiskvarena istina, samo jedan mali odlomak. Vaša je duša namjeravana sazrijet. Sazrijet znači usavršit se. Usavršit znači posvetit se. Posvetit znači očistit se od nečistoća. To znači. A usavršit znači očistit se od nesavršenosti. Hvala ti moj dobri Isus. A sazrijet znači doći do punine svog uzrasta. Nije li tako? Ne ostati non stop mala beba. Zato su dignuti učitelji u crkvi. Hvala ti moj ljubljeni Isuse, da bi mi svi došli do čega? Do jedinstva vjere, do spoznaje Sina Božjega. Hvala ti moj dobri Isuse, do uzrasta čega? Kristove punine. Do uzrasta Kristove punine. Hvala ti moj dobri Isuse, do uzrasta Kristove punine. I ne budemo više, čitamo Efežani 4. poglavlje, to su stihovi 12 i 13, tako ćemo svi stići do jedinstva vjere i spoznanja Sina Božjega, do savršena čovjeka, do uzrasta Kristove punine. Ne budemo više mala djeca. Dokle? On ne želi da smo mi stalno u istom stanju, to nije normalno. Mi moramo non stop rasti, vi svi vidite, koji ste ovdje duže ili kraće, ne možete to izbjeći vidjeti, hvala da sve raste i nastavi. To je normalno stanje i ono se naziva u Kološanima 2.19, da rasteš rastom Božim i ti ćeš rast rastom Božim ako se držiš Krista koji je glava, ne repa koji su ljude. Hvala ti moj dobri Isuse, amen. Isto tako u Korintu, prvim Korinčanima, treće poglavlje, crkva Korint. Ja vam kažem, čitat ćemo prva tri stiha. Hvala ti moj dobri Isuse, ja vam braćo nisam mogao govoriti kao duhovnima, nego kao tjelesnima, kao maloj djeci u Kristu. Znači, tjelesni su oni nad kojima tijelo ima vlast. Recimo, kršćani koji non stop psuju. To ne znači da oni nisu kršćani, oni su samo tjelesni. Jezik ima vlast nad njim. Onda kršćani koji se prežderavaju. To ne znači da nisu kršćani, samo su svladani. Oni su, ima tijelo, jezik na drugi način vlast njima. Onda ovi koji bez veze brbljaju sve i sva, ogovaraju, ocrnjavaju, samo pričaju gluposti, oni ne znači da nisu kršćani, oni su svladani, oni su tjelesni. I da sad se ne spuštam dole ispod remena, jasno vam je koji su sve ostali tjelesni. Kao maloj djeci u Kristu moraš uzrast, moraš nadvladat. To znači rast, zato ti služi istina. A ne, bit će sve u redu. Ne, neće biti sve u redu. To što tu nisi promijenio, tamo ćeš morati promijeniti u puno težim uvjetima. Mlijeko sam vam davao da pije. Zašto mlijeko? Mlijeko je sastavljeno od vode i od masti. Opet dvojni izraz. I uvijek kad su dvojni izrazi, a riječ je puna dvojnih izraza, jedno predstavlja ljubav, drugo mudrost, jedno dobro, a drugo istinu. Voda predstavlja istinu, a mast predstavlja dobro. Iz toga riječ ima istinu koja vodi do dobra i zato mlijeko.
Hvala ti, moj dobri Isus. Mlijeko sam vam dao da pijete, a ne hranu, jer još niste mogli, a ni sad još ne možete. Zašto? Zato što ste tjelesni. Zaista, dok među vama ima zavisti i prepiranja, niste li tjelesni, ne živite li po čovjeku? Mi ne bi trebali živjeti po čovjeku, hvala ti, moj dobri Isus, nego po Božju, po njegovim uputama. Mi moramo uzrasti, zato istina. Nije sve jedno. Znači, kako ja ne sazrijem na zemlji, nema veze. Ima veze, morat ćeš ispati to u tebi nečisto, nesavršeno, što ovdje nisi. Hvala ti, moj dobri, se promijene u puno težim uvjetima. Nije sve jedno. I ako ti to u crkvi ne znaju reći, to je zato što su krivi učitelji. Mora biti rast. Mora biti rast. Vaša duša namjerava na sazrijet potpuno tijekom vašeg života na zemlji i u ovu svrhu treba krepku hranu koju jedino moja riječ. E sad svi znaju moja riječ, ali da li ono što oni imaju, njegova riječ? Ivan 17:17, tvoja riječ je istina. I sad svi to čitaju, ali da li je to što ti čitaš doista njegova istina? Ne, nije u većini slučajeva. Iz više razloga koje ćemo mi razložiti ovdje na seminaru. Treba krepku hranu koju jedino moja riječ, koja je istina od Boga, može preskrbiti. Hvala ti, moj dobri Isuse. Ako je međutim njoj ponuđena hrana koja više ne sadrži ama baš nikakvu snagu, duša ni u kojem slučaju ne može sazreti. Je li vama logično zvuči? E, s tim na pameti mi sad idemo na problem koji smo jučer počeli izlagati. A to je, na koji način ta njegova riječ ili istina dolazi do nas? I da li možda postoje neke po putu prepreke i opasnosti u tom prijenosu ili putovanju njegove riječi do nas, pa da mi možda negdje po putu i zapnemo i da možda ne dođe baš njegova riječ, nego nešto drugo do nas. Hvala ti, moj dobri Isus. Pa smo mi jučer objašnjavali, evo ja ću to nekako vama oslikati. Znači, jučer smo imali više Biblije, ali nema potrebe. Ja sam danas donio dvije i jednu Novi Zavjet. Znači, ajmo mi uzeti ovako. Znači ovako, mi smo jučer vidjeli, ovo je Varaždinska Biblija, to bi mogli reći da je ono što se naziva protestantska Biblija, ovo je Šarićeva, to je, ja nju koristim uglavnom, to je katolička Biblija. Iako ja za sebe doma King James koristim na engleskom, nisam donosio moju King James englesku, to mi je prva Biblija. I sad, znači, ovo je kao riječ Božja. Što to znači? To znači da je svemogući Bog jednom, po duhu, sebe obznanio izvjesnim ljudima koji se nazivaju proroci. Oni su njega čuli, to u starom zavjetu kaže, dođe mi riječ Gospodnja. I ono što su čuli, oni su zapisali. Kad su oni to zapisali? Pa, oni su to zapisali prije 2000 godina i dalje. I 3000 godina. E, i zavisnost, i dalje. I od tih zapisa do ovamo je prošlo jako puno godina. I sad mi ćemo sad tu na opće oduševljenje svih teologa i vjernika pročitati nešto iz objave. Objava 8.3.7.1, što je izvanredna objava, razjašnjenje o tradicionalnom duhovnom znanju, to je znanje koje su ljudi prihvatili putem tradicije kao po roditeljima. Kaže ovako, promislite. Znači, ako je ovo čista istina, a jest, onda je to Otac koji govori. I on nama kaže, promislite, ja sam prilično promislio, koliki periodi vremena su već prošli i ne vjerujte da su u ovom vremenu takvi zapisi očuvani vjerno istine. E sad, znači, izvorni tekstovi su na hebrejskom, na grčkom, starogrčkom ili na aramejskom jeziku i sad su se vremenom one izvorni izgubili, one ne postoje, to smo jučer gledali, to je naučna činjenica. Onda postoje tri struje koje kasnije ispadaju kao dvije struje onog što se proteže vremenom do dana današnjeg kad se to utjelovi ili pretoči u ono što mi vidimo kao Biblija, što mi prihvaćamo kao riječ Božja. I postoje te tri struje, izvorni tekstovi, sve tri struje su isto izgubljene. Stoga što mi imamo su prijepisi prijepisa koji uglavnom datiraju, nije bitna sad godina, oko 400 godina poslije Krista. I onda tijekom vremena su ljudi prepisivali i prenosili te tekstove koje mi danas imamo u ovom obliku, za koje ljudi smatraju da su Božja riječ. No koliko je to Božja riječ, to je upitno. E sad, mi smo jučer vidjeli, čisto evo da se podsjetimo, kako postoje tri struje, znači tri, možemo reći tri obitelje,
tri obitelje, Biblije, i onda se to kasnije stopi u jedno. Jedna se može nazvati katolička struja, ima tu tih prijepisa koji ulazi u tu katoličku struju, odakle je Vulgata i taj sinajski tekst. A druga ona koja se zove primljeni tekst, odakle je došao King James, i kako kaže ovaj što je to proučava, svaka druga Biblija koja je bila u opticaju, ja mislim do 1914. Znači svaka druga Biblija, to znači i naša Biblija, to znači i srpska Biblija, svaka druga Biblija. I od tamo imamo King James prijevod, koja se smatra da je najbolja Biblija. To neki smatraju, nema veze. E sad, moja namjera nije pokazati koja je Biblija bolja, moja namjera pokazati da su različite i što to znači. Hvala ti, moj dobri Isus. Znači, ova Šarićeva Biblija, Jeruzalemska Biblija i kršćanska sadašnjost Biblija, što su Biblije koje mi imamo na našem govornom području vezano za katoličku struju, je jedan kompleks, a ova je drugi kompleks. I mi ćemo danas pokazati da se one razlikuju. Što to znači? Ajmo mi sad pročitati. Pročitat ćemo tekst koji se često koristi krivo, ali ćemo ga mi pročitati iz jednog drugog razloga, a to je Otkrovenje 22, 18 i 19. Tamo govori, ako tko doda, hvala ti moj dobri Isuse, ako tko doda nešto proroštvu ove knjige. Znači, ne ako doda nešto, recimo, nekoj drugoj knjizi. Ovi koji doslovno to tumače, trebali bi doslovno tumačiti. Ali oni sami sebe skaču u usta. No, svejedno, ovo se može primijeniti. Ali ovdje kaže proroštvu ove knjige, znači Otkrovenja, Bog će njemu nadodat pošasti zapisane u ove knjize. Znači, nije baš svejedno. Ako tko oduzima od riječi knjige ovog proroštva, znači Otkrovenja, Bog će mu oduzeti udio iz knjige života i svetog rada i onog što je zapisano u ovoj knjizi. E sad će vama nešto ukazati što nikad niste promislili. Da li bi on to rekao, a da ne postoji mogućnost da će oni oduzeti ili dodati? Ne bi. E točno to se dogodilo. No ako su oni dodavali i oduzimali, mi se bavimo sad sa jednim prvim od tri problema koji su doveli do toga da se ono što mi mislimo da je riječ Božja iskrivi i da više nije riječ Božja, nego je ili neistina ili djelomična istina. I mi se za sad bavimo sa ovim dijelom koji dolazi do Biblije koju mi imamo u ruci, a onda ćemo se najviše, jer to je najveći problem, baviti sa onim što slijedi poslije, kad između onog što mi mislimo da je riječ Božja još dolaze ljudi koji vam to tumače po svom razumijevanju. To je najveća šteta. Ali ja hoću da vi uočite problem, pa smo mi za sad još samo do ovdje, a onda ćemo još staviti čovjeka tu. Nakon toga će vam čista istina biti nekako posebno mila, vjerujte mi. Znači, u tom prenošenju ima svakakvih izjava i otkrića sad tijekom vremena, to se zove tekstualna biblijska kritika, ima svega. Imate recimo čovjeka koji je skoro 20 godina bio papin savjetnik i sad je kritičar Biblije, da čujete njega što govori. Ali mi nije to toliko bitno. Ja ću vam jednostavnim metodama pokazati da je ljudska ruka napravila izmjene i da mi više ne možemo biti 100% sigurni da je to način kako ćemo biti uvedeni u istinu koja je nužna da mi dođemo do cilja. I zato ćemo mi na ovom seminaru objasniti da postoji način da mi zaobiđemo ovih svih tih ljude i to, i dođemo do njega osobno koji obećao da će nas uvesti u svoju istinu. Je li dobar plan? Hvala ti moj dobri Isus. Znači, tijekom vremena do današnjih dana, što se tiče same Biblije, bez onog elementa da čovjek objašnjava, nazovi izvorni tekst, postoji problem prijenosa i postoji problem prijevoda. Mi ćemo se baviti s prijevodom i dalje smo na prijenos. Prijevod je osobno mišljenje prevoditelja o onome što bi mogao biti izvorni tekst, što ovisi mišljenje o njegovoj zrelosti ili budnosti i doktrinalnom opredjeljenju.
Ali mi se sad bavimo sa prijenosom. U prijenosu se dogodilo sljedeće: promjena ili izmjena teksta, dodavanje ili oduzimanje. I kako smo jučer čitali, katolički kritičar i teolog Henry Robs u svojoj knjizi o Isusu, u svojoj knjizi Isus Spasitelj u njegovo vrijeme, u Innsbrucku 51. je izdano, on je rekao da su nakon drugog Vatikanskog vijeća katolički učenjaci sposobni priznat kako su biskupi napravili svoje voljne promjene u evanđeljima tijekom ranih stoljeća, iskrivljujući njihovo značenje. Hvala ti moj doj. Generalna procjena oko 250 tisuća pogrešaka, a u skladu sa katoličkim teologom Henry Daniel Robson, oko 250 njih su bitne promjene. To znači da mijenjaju smisao. Hvala ti moj dobri Isus. Ako je to tako, moramo se ozbiljno pozabaviti s time što je istina. Jer istina vodi do cilja, istina oslobađa, istina ukazuje put, ali ne istina. Jer Satana želi sebe staviti tu da nam promijeni svijest o istine, da mi ne stignemo do cilja. Jer vama narod izgleda kao da oni idu prema cilju. Ne, narod i svijet izgleda kao da idu u propast. I dolazi kraj baš zbog toga. Jer ljudi ne žive ljubav, jer ne znaju što je ljubav i ne znaju da ljubav jedina vodi do cilja. Matej 24.12. i zato dolazi kraj, jer se bezakonje razmahalo. S time na pameti, dakle, znači ovo imajte na pameti. Znači, mi sad imamo ono što se tvrdi da je istiniti tekst, koji se račva, znači kao tri su, onda ovaj Vatikanski, taj Sinajski, oni se spajaju u jedan i onda ti ima primljeni taj receive tekst i onda je ovo to, a ovo je to. I sad mi imamo, ovo je kao istina i ovo je istina. No istina je samo jedna. I ako se oni razlikuju, kako ćemo znati koja je istina? Možemo samo znati. Samo možemo znati sa izvjesnošću da se negdje ili nešto dodalo, a negdje nešto oduzelo. I nije bitno gdje se dodalo, a gdje se oduzelo, bitno je da se čovjek umiješa. I to potvrđuje objave čiste iste. Jel ovo razumijete? Znači, nije bitno gdje je dodano i gdje je oduzeto. Iako je bitno, bitno je da je ili dodano ili oduzeto i da je to nepobitno, što ćemo danas pokazati. A ako je to tako, znači da se čovjek umiješa i da to više nije Božja riječ, nego djelomična Božja riječ. I mi smo prisiljeni u potrazi za istinom, koja je životodajno piće, istinska hrana, bez koje ne možemo doći do cilja. Mi smo prisiljeni ići na izvor. I to je njegova namjera. Jer on i samo on nas može uvesti u istinu. Amen. I zato čista istina. Hvala ti moj najbolji od svih najboljih, predivni. Jel vi znate kako glasi Otkrovenje 3.14? Ovo govori amen. Vjerni i istin, jer amen ili amin ili amuna na hebrejskom ista riječ za vjeru i za istinu. Vjerni i istiniti svjedok. Hvala ti moj dobri Isuse. Dobro? Možda prije nego što krenemo u razlike, da vam još jednu bitnu stvar pročitam. Znači, ima nešto što se naziva katolička Biblija i ima nešto što se naziva protestantska Biblija. Protestanti odbijaju katoličku Bibliju, a katolici koji su katolici kao upućeni odbijaju protestantsku Bibliju. U katoličkoj Bibliji ima više knjiga nego u protestantskoj Bibliji. Što se Starog Zavjeta tiče, Novi Zavjet je isti, pa ćemo mi čisto da vidite kako tu mora biti da se čovjek negdje umiješa. A? Jer istina je samo jedna. Ne može i ovo biti istina, je li tako? Jer ako je katolička istina, onda su protestanti obmanuti od strane Satone, što se tiče tog pitanja, jer im fali, ja mislim, 7 knjiga, je li tako? 7 knjiga im fali. A ako su protestanti u pravu, onda su katolici obmanuti, jer im je Satona uvalio nešto što nije Božja riječ. A? Evo se sviđa ova logika. Ajmo samo, ovo je s interneta, ovo je više manje poznat, ali razlika katoličke i protestantske Biblije. Što se tiče Novog Zavjeta, i katolici i protestanti imaju isti broj knjiga, 27, u istom redoslijedu. Hvala ti moj dobri Isus. Razlike se odnose na Stari Zavjet. Evo ovdje kaže, to nije bio slučaj sa ranim izdanjima Luterova prijevoda, jer Luter je htio izbaciti Jakovljevu poslanicu iz Biblije, zato što pobija njegovu doktrinu. A on je na nebu odustao svoje doktrine, ali o tome ćemo kad budemo komentirali Lutera i što mu se dogodilo, kao i ostale lidere protestantske crkve. Hvala ti moj dobri Isuse. No uglavnom on je mislio Jakovljevu izbaciti iz Biblije, jer mu pobija doktrinu, sole fides.
jer tamo ga naziva šupljom glavom Duh Božji kroz Jakova. Ošuplja glava, da nećeš spoznati da je vjera bez djela mrtva. Hvala ti moj dobri Isus. Razlike se odnose na stari zavjet. Jednostavno rečeno, židovski protestantski stari zavjet sadrži 39 knjiga, dok katolički sadrži 46 knjiga. A misli, ne može jedno drugo biti točan kanon, jel tako? I se vi slažete sam. Mislim, naš dragi Bog, Otac je precizan, onako, on je precizan mehaničar. Neće on, ovo, kao sedam knjiga, više manje, ono, sedam riječi, a? Više manje. I on kaže, ako nešto, ako neko doda nešto, ili ovdje ili nešto oduzeto, ili ovdje nešto dodato, ali ulazi u Otkrovenje 22, 18, 19, je li tako ili nije tako? A? Mora biti. Jednostavno, zato što stajalište engleske ili episkopalne crkve nije istovjetno, mnoge protestantske crkve nikad se nisu službeno izjasnile o broju knjiga Starog Zavjeta. Drugi je problem u tome što su pravoslavne i druge istočne crkve povremeno prihvaćale veći kanon, kakav imaju katolici, ili su predlagale još veći. Ali ako o stvari pojednostavimo i govorimo o stajalištu protestanata i katolika, sedam knjiga koje sadrži katolički stari zavjet, a nedostaje u protestantskom starom zavjetu, katolici nazivaju deuteronomskim knjigama, deuterokanonskim knjigama, a protestanti ih često nazivaju apokrifima. Znači, ne priznaju kao riječ Božju. To su Tobija, Judita, prva i druga knjiga o Makabecima, knjiga mudrosti Solomonova, ne mudre izreke, Sirah i Baruh. Tome treba dodati dijelove Estere i Daniela. Pitanje je dosta složeno, ali uglavnom bismo mogli reći da su te knjige sačuvane na grčkom, a ne na hebrejskom i aramejskom. Hvala ti moj dobri Isuse. No, nije to sad toliko bitno, bitno da vi meni znate da postoji razlika. I sad ko će, što ćemo, di ćemo? A? Hvala ti moj. Ja hoću da vi uočite najvažniji problem, a to je čovjek. I on kroz čistu istinu nama hoće reći, pusti ti čovjeka, dođi k mene. Ja sam ti dao jamstvo da ću te uvesti u istinu, Ivan 16.13 i Luka 11.9-13. Ja sam ti dao jamstvo. Ja jedini uvodim u istinu. I to je naša namjera na ovom seminaru, kako biti uveden u istinu. Zašto? Bez istine nećeš doći do cilja, nema sazrijevanja, nema oslobađanja, nema blaženstva, živiš u tame, prilično je bitno biti u istinu. Znači, mi se i dalje bavimo, a bavit ćemo se jedno vrijeme, jer smo komodni s vremenom, sa problemom prijenosa kroz vrijeme, tisuće godina, do dana današnje, kad mi imamo ono što se zove Biblija. Zašto neki misle da je neiskvarena riječ Božja, no to nije istina. Pa ćemo evo još iz knježice, samo dva, tri citata. Objava 8.8.7.2, iz nje ćemo čitati. Vi ljudi nemate jamstvo da je knjiga nad knjigama, to je Biblija, zaštićena od izmjene. Zašto? Pa slobodna volja ljudi, on neće ograničiti. Da li je, evo kako to lako pokazuje, da li je on ograničio ove ljude da ovi dodaju ili oduzmu sedam knjiga Biblije? Nije. Pa tako nije mogao ni ništa drugo ograničiti. Da li je on ograničio prevoditelje da svi isto prevedu? Nije. Pa tako nije ni mogao od izmjene zaštititi. I onda imate Jeremiju 8.8. Oni kaže, u nas je zakon, mi smo u istine, ali ga je lažljivim učinila, ovdje kaže, doista ga je lažljivim učinila lažljiva pisarka pisara. Nije li možda pisari za pisarke? To je znači, prijenos uključuje prijepis, uključuje čovjeka koji izmjenjuje tekst, bilo da mu izmjenjuje smisao, bilo da dodaje ili oduzima. Što vi mislite, jesu li ljudi nekako skloni biti pokvareni? A? Sve čisto se u rukama nečistih ljudi onečisti. I on to ne može spriječiti, ali oni ne mogu njega spriječiti da on nanovo objavi isto. Ovo ću ponoviti. On ne može zbog slobodne volje spriječiti da oni onečiste čisto, ali oni njega ne mogu spriječiti da on nanovo objavi čisto. I zato čista isto. Hvala ti moj dobri Isus. Hvala ti moj dobri Isus. Znači, jer čovjek ima slobodnu volju, čisto malo da se s objavom pozabavimo, 8.6.6.1, čovjek ima slobodnu volju, te on dakle neće biti spriječen ako poduzima izmjene, a da su izmjene bile napravljene, ja uvijek iznova naglašavam. Pa je on ovo priča priču i napada Bibliju, mi ćemo sad to jednostavno pokazati.
Da, jesu. Kako? Pa usporedit ćemo. Hvala ti, moj dobri Isus. No čak, objavaš 8.6.6.1, no čak i da je doslovan tekst, to je tekst slova, ostao nepromijenjen, a nije, ali također ovaj sadržaj nije ostao nepromijenjen, jer se ništa ne održava neizobličeno što je nekad u svojoj čistoći proizašlo iz mene. S tim na pamet. Evo Isuse, ja se molim Isuse za svih ovdje, za zdravu pamet po tvom duhu. Jer drugom Timote 1.7 kaže Bog da nije dao duha straha, nego ljubavi, snage i zdrave pameti ili razbra. Ja se molim za zdravu pamet, jer ovo je dostupno zdravoj pameti ili razumu, da ljudi vide da kad se dvije Biblije uspoređuju i tekst nije isti, da je negdje nešto oduzeto ili je negdje nešto dodato, ali oba slučaja ulazi u Otkrovenje 22.18.19, a to je dokazujemo element čovjeka. Hvala ti, moj dobri Isus. Pa kaže, evo, ja sam si dao truda da skratim vrijeme. E, još vam imam nešto za reći. Znači, Swedenborg, moj dragi i omiljeni, s kojim sam ja godinama u suradnji, od početka, hvala ti, moj dobri Isuse, koji prima svoje znanje nakon što je Krist osobno pozvao u službu, s neba, sa uvidom u duhovni svijet, jer on ima čisti, jasni, 27 godina uvid u duhovni svijet bez prekida i tamo kontakt sa anđelima, svim poznatim ljudima u povijest. Svim koje mi znamo. Uključuje i Mariju i Mojsija i poznate ljude iz povijesti, iz civilnog života. Hvala ti, moje dobri Isuse. I on je vidio što se događa na nebu, on je vidio njihove crkve, on je slušao njihove službe, on zna, on je vidio Bibliju koja je tamo u ruci. I on kaže, on naziva riječ, ono što mi nazivamo Sveto pismo, ali nisu sve knjige u Bibliji riječ. Jer premda su knjige u Bibliji, koje su knjige u Bibliji, nadahnute Božjim duhom, one nisu ono što se naziva na nebu riječ. Samo su neke knjige riječ i njih karakterizira da imaju tri značenja. Značenje slova za ljude, duhovno značenje za anđele, drugog neba, i božansko za anđele trećeg neba. I duhovno značenje za našu dušu, za razvoj, a božansko, hvala ti moj dobri Isus, za oslobađanje božanskog duha i postajanje Bogom, ili ti ga o Kristu Isusu i njegovom putu, samo o njemu, kako je postao jedno s Ocem i kako mi po Kristu moramo postati jedno s njime, i tako ispuniti veliko svećeničku molitvu iz Ivana 17.21.23, o tome samo srce riječ. I to je riječ, tri značenja. I ona je povezana od prvog slova u postanku do zadnjeg otkrovenja, neprekidnim slijedom kao tvoj život, sve unutra. E sad, koje su knjige riječ? Nisu sve. U Novom Zavjetu su to četiri evanđelja i otkrovenje. Poslanice nisu. Poslanice su od duha dana pisma za izgradnju primitivne crkve. Ali nema u sebi nikakvog dubljeg značenja. Četiri evanđelja i otkrovenje sve imaju tri značenja. Onda je to pet knjiga Mojsijevih. To je Jošua, Suci, dvije knjige Samuelove, dvije knjige Kraljeva, Veliki i mali proroci i psalme. To su knjige koje su riječ. Job je knjiga stare crkve, o čemu sutra. Crkve koja je bila prije židovske crkve. Job je najstarija knjiga i nije knjiga koja je knjiga židovske crkve. To je knjiga stare crkve. I mi ćemo se sutra baviti sa time. Kad budemo nešto drugo objašnjali, to će vam se svidjeti. Isto se radi o prijenosu. I pisane naukom o korespondencijama, s kojima ćemo se baviti, to će vas isto oduševiti, ali nema ova značenja koja su ovdje bitna za nas kao crkvu. Ili Kristove, ili ti ga djecu Božju. To je po Swedenborgu. I evo opet drugi neki pristup problemu. Hvala ti, moj dobri Isus. Ja sam nekako sklon vjerovao Swedenborgu. Predugo se znamo. A evo četvoro ljudi u različitom vremenskom periodu ga je vidjelo na nebo i svo četvoro, ne znaju se, u različitim vremenskim periodima, od kojih jednog ja znam osobno, su rekli da je on jedan najveći prinčeva Novog Jeruzalema. Od kojih jedan najveći slugu Božji koji su hodali zemljom, to je Sundar Singh. Znači nisu to mali svjedoci. Kaže pismo, neka se na iskazu dvojice ili trojice svjedoka temelji svaka tvrdnja. To je Matej 18.16. Njega je četvoro vidjelo na nebu, sa zemlje, otvorenim očima. Postoji ta kvaliteta vizije, duha. I svi se slažu u jednom. Da on je jedan najveći prinčeva Novog Jeruzalema. Pa sam nekako sklon, ipak nekako već njemu povjerovati. Dakle, ja sam si dao truda. I mi ćemo znači imati s jedne strane onu struju koja se zove primljeni tekst. Možemo reći protestantski. Ovima koji gledaju, mi nismo protestanti, mi smo Kristovi, svejedno nam je
mi tražimo istinu i volimo sve, i imamo onu katoličku struju. Te se Biblije razlikuju, jasno ima u čemu se razlikuju, mi ćemo nešto pročitati, a mi imamo, evo po novome, imamo King James prevod, Novi Zavet i Psalmi, pa onda možete se javiti ovdje našim lokalnim razdjeljivačima, će vam to vrlo rado podijeliti. Ja vam ipak preporučam King James, ja sam nekako vezan, mi je to bila prva Biblija, ja doma uvijek King James za sebe čitam, na engleskom. Pa kaže ovako, znači mi ćemo čitati. Znači, kršćanska sadašnjost, Jeruzalemska Biblija i Šarić su katoličke Biblije na našem govornom području i one se uglavnom slažu u svemu, osim što Šarić na par mjesta ima ubačeno ovo što je i u srednjoj struji, kako je i najavio, da će on prevoditi s Vulgate, osim da će po potrebi uzimati iz izvornog teksta. I on to par put napravio, dok se ove dvije slažu u potpunosti što se tiče spomenutih razlika. Moja glavna namjera je pokazat da u jednoj nešto ima što u drugoj nema. I nije toliko bitno koja je u pravu, nego da je ili oduzeto ili dodato. To je neminovno, a to je čovjek. To je moja namjera pokazat. Pa idemo po redu. Znači, Matej 5.44. Hvala ti, moj dobri Isuse. Ajme, hoćeš me pratiti? E, bit će mi lakše. Matej 5.44. U King Jamesu kaže ovako: Hvala ti, moj dobri Isuse. Hvala ti, moj dobri Isuse. Jeste otvorila Matej 5.44. Ajmo prvo pročitaj, znači Šarića. On je tu isti kao Jeruzalemska Biblija i kao kršćanska sadašnjost. Matej 5.44. A ja vam kažem. Dobro. Ljubite svoje neprijatelje. Dobro. I molite se za one koji vas progone. Znači, taj prijevod kaže: ljubite svoje neprijatelje i molite se za one koji vas progone. King James kaže, znači to je druga struja Biblije, obje polažu pravo da su istina, ali ne mogu biti obje istina jer Bog sebi ne proturječi. Bog ne kaže o svojoj istini: ovdje ću malo dignuti, ovdje ću malo oduzeti, nego istina, istina. Znači, jedna od te dvije nije istina, jedno je nagrđeno. Ili je negdje dodato, ili oduzeto. Znači, King James kaže: ali ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje, blagoslivljajte one koji vas proklinju, činite dobro onima koji vas mrze i molite za one koji vas zlostavljaju i progone vas. To je malo više upad. Ajmo iz početka. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje i molite se za one koji vas progone. E, dobro. Znači, tu fali dobar dio teksta tamo. Znači, ovdje kaže: a ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje i molite se za one koji vas progone. Znači, fali dio: blagoslivajte one koji vas proklinju, činite dobro onima koji vas mrze i molite za one koji vas zlostavljaju. To fali. To nije možda toliko bitno, ali ipak jest, ovo je bitna uputa. Dobro, e sad on tu to ne daje, ovo je kao popis, on tu ne, ali meni posebno bode oči, otvori Mateja 6.13. Znači, ovo je jedan meni od najvećih muka po putu, a to je kraj molitve Gospodnje. Vi svi znate, ja slušam katolički narod kako moli Gospodnju molitvu i ona završava s kako: ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zlog ili od zla. I tu staje. Jel tako piše? To je Matej 6.13. I to je isto i u Šariću, i u Jeruzalemskoj Bibliji, i u kršćanskoj sadašnjosti. Ali King James kaže, jer, pazi, jer tvoje je kraljestvo i slava i moć za vijeke vjekova. Amen. Znači, od svih ovih stvari koje nedostaju, ta mene iskreno najviše boli. Jer ja sam osjetljiv, znate, ja sam osjetljiv na istinu, ali kad ja čujem riječ kraljestvo, mene to odmah veže na kralja. A kad ja čujem riječ kralj, ja znam koji je taj kralj. To je kralj nad kraljevima, gospodar nad gospodarima, gospodar nebeskih vojska, gospodar sviju, Bog silni, Otac vječni, svemogući. I to je Isus. On sjedi na prijestolju. Njegovo je kraljevstvo koje neće prestati. Njegova će vladavina biti do vijeka. I mene to smeta da to fali. Hvala ti, moj dobri, jer to nije nebitna stvar. Da ovaj narod samo tu rečenicu ponavlja, sve bi se riješilo. Tvoje kraljevstvo i moć i slava sad i za vijeke vjekova. To znači da od sad
padao u vječnost, nema nigdje mjesta, ni prostora, ni trenutka kad će ikome drugome pripasti ikakva moć, ikakva slava. Ja ne znam za vas, ali meni je baš to nekako bitna omaška, nije li? Tvoje kraljevstvo i moć i slava sad i za vijeke vjekova, amen. A? Je li vama izgleda ko bitna omaška? Meni izgleda ko jako bitno. Hvala ti, moj dobri Isuse. U sve tri Biblije toga nema. U Šariću, u Jeruzalemskoj i u kršćanskoj sadašnjosti. Ja sam danas sve prošao, pa sam se izvadio da budem siguran. Onda Matej 9.13. Hvala ti, moj dobri, najbolji od svih najboljih, Isuse. Idite i naučite što znači: hoću milosrđe, a ne žrtvu, jer ja nisam došao da pozovem pravednike, nego griješnike. Dobro. Znači, Matej 9.13 kod Šarića i kod ovih drugih. Hvala ti, moj dobri Isuse. Hvala ti, moj dobri Isuse. Glasi: nego idite i naučite što znači milosrđe hoću, a ne žrtvu, jer nisam došao zvat pravednike, nego griješnike. Ali u King Jamesu kaže na pokajanje. Jer možda ih je došao zvat na rošti. Na pokajanje. Nije on išao kod griješnika jesti pit, nego ih je išao obratit. Jer ja vidim na neki kršćani misle da oni idu kod griješnika se malo druže. Ne, mi idemo po zadatku. Mi se ne družimo s griješnicima. Mi obraćamo griješnike. Mi ih pozivamo na pokajanje. Jel' ovo vama jasno? Sad možda nekome ne smeta što fali ta riječ, ali meni se čini bitna, jel' tako? Na pokajanje. Hvala ti, moj najbolji Isuse, što si ti došao zvat njih na pokajanje. Dobro. Hvala ti, moj dobri Isuse. Matej 18.11. U kršćanskoj sadašnjosti i u Jeruzalemskoj Bibliji ga nema uopće. Kod Šarića ga ima, a glasi: jer sin čovječi je došao spasiti ono što je izgubljeno. Znači, u dvije Biblije fali cijeli stih. Jer sin čovječi je došao spasiti ono što je izgubljeno. Matej 18.11. Kod Šarića to ima, tako? Da. Sa zvijezdicom, ja? Sa zvijezdicom, da. Dobro. Matej 19.17. Znači, glavna namjera nije da se vi sad toliko bavite s time, to ćete se baviti doma, dobit ćete popis ako hoćete, nego da uočite da jedna od ove dvije ima izmjene u smislu ili je nadodano ili oduzeto, što je nepobitno, što se vidi kad ih usporediš, što jasno ukazuje na element čovjeka i time djelovanje Sotone, jer samo Sotona želi mijenjati riječ Božju, što se može izvući iz riječi Otkrovenja 22, 18 i 19. Hvala ti, Isus. I onda mi moramo biti oprezni, jer njegove namjera da on istinu iskrivi, da on istinu ne čisti, da on istinu uprlja, da mi više nju ne dobijamo u izvornom obliku, pa onda na taj način mi ne možemo biti oslobođeni, ne možemo jasno vidjeti put, ne možemo biti osnaženi po putu i stiš do cilja. Hvala ti, moj dobri Isuse. Ajde. Matej 19.17. Što me pitaš na dobro? Samo je jedan dobar. A ako hoćeš ući u život, drži zapovjedi. Hvala ti, moj dobri Isuse. Dobro. King James kaže, a on mi odgovorio: zašto me nazivaš dobrim? Ove dvije ili ove sve tri verzije govore zašto me pit na... Znači, sve tri verzije govore o tome da, zašto, one se fokusiraju na dobro. Zašto me pitaš u svezi dobra? A ovdje kaže zašto me nazivaš dobrim. To je razlika. Znači, opet i jedno i drugo ne može biti istina. Znači, sve tri se fokusiraju na dobro, a ovdje se fokusira na njega koji je dobar. Dobro. Idemo na Mateja 24.36. A onoga dana i onoga časa ne zna nitko, ni anđeli na nebu, nego samo Otac.
Hvala ti, moj dobri Isuse. Tu je Šarić isti kao i King James, ali se kršćanska sadašnjost i jeruzalemska razlikuju od toga, a on kaže ovako. Znači, ali onom danu i času nitko ne zna, ni anđeli nebeski, nego samo moj otac. To je King James i to je Šarić. Tu je Šarić još na tri mjesta isti. Ali ovi drugi kažu, znači kršćanska sadašnjost i jeruzalemska, ni sin. Ali sin zna, jer on je jedno srce. Njemu je sve otac dao. Ovi dodaju ni sin. To je bitna izmjena, nije li? Ni sin. Ove dvije Biblije, kršćanska i jeruzalemska, imaju ni sin, ali King James i tu je Šarić, znači, usvojio to. Mako je to ni sin. Matej 25.13. Budite dakle budni, jer ne znate ni dana ni časa. Znači sve tri verzije, ove katoličke, daju budite budni jer ne znate ni dana ni časa, ali King James kaže zato bdite jer ne znate ni dana ni časa u koji dolazi sin čovječi. Znači fali u koji dolazi sin čovječi. Onda Matej 27.35. Ne moraš čitati, ja ću to ovo ću pročitati zato što se radi o ovome. Hvala ti moj dobri Isuse. Matej 27.35. Radi se o tome da fali jedan dio teksta. On kaže ovako: zatim su ga razapeli, razdijeli njegovu odjeću, pošto su bacili kocke. I sad fali cijeli ovaj dio kod njih. Da bi se ispunilo što je rečeno po proroku, razdijelili su odjeću moju među sobom, a za moj ruho bacili kocke. Taj cijeli dio fali. Znači, u ove tri Biblije kaže: zatim su ga razapeli i razdijelili njegovu odjeću, pošto su bacili kocke. A ovdje dodaje: da bi se ispunilo što je rečeno po proroku Izaji, po proroku, razdijelili su odjeću moju među sobom, a za moje ruho bacili kocke. Onda idemo na Marka 7.19. Hvala ti Isuse. Jer ne dolazi u srce, nego želudac. Hvala ti Isuse. Tako on proglasi čistim sva jela. Dobro, znači sve tri verzije daju ovako, da on znači je na taj način pročistio sva jela. To jest kaže da je on time proglasio čistim sva jela. Ali King James kaže, i to je pravilno, znači, kad se zna priroda stvari što to znači duhovno, onda se vidi zašto je krivi prijevod, s obzirom da slovo mora utjelovljivati duhovno značenje koje otkriva prirodu stvari. I ovdje govori o procesu promišljanja istine ili neistine. I objašnjava proces kako se razmišljanje pročišćava i ono što je neistinito odbacuje, što znači ide u zahod. I tako se pročišćavaju misle, a on nije proglasio čistim sve misle. To je duhovno značenje. Znači, jer mu ne ulazi u njegovo srce, nego u trbuh i odlazi u zahod, čisteći tako sva jela. To je proces koji ukazuje kako se čisti tvoje razmišljanje od nečistih misli, jer ti nećeš biti onečišćen ako misli promišljaš, ali hoćeš ako ih primiš u srce. I ti ovdje trebaš promišljati i odbaciti što je neistinito, i to ide u zahod ili nazad u pakao, odakle su neistine, i tako se pročišćavaju misli. Jel razumijete? To vam je, da vam pomogne da vidite zašto je tolika greška u slovu, jer ovo je duhovno značenje. Ovo je duhovno značenje. Hvala ti Isus. Idemo Marko 10.24. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Učenici se uplašiše od njegovih riječi, a Isus im ponovi: djeci, kako je teško ući u Božje kraljevstvo. Dobro. Znači sve tri Biblije, sve tri, i Šarić, i kršćanska sadašnjost, i jeruzalemska, kažu kako je teško ući u kraljevstvo Božje, jel tako? Ali King James kaže: djeco, kako je teško onima koji se uzdaju u bogatstvo ući u kraljevstvo Božje. To je bitna razlika, to već mijenja smisao jako. Jer dobro je biti bogat ako si u pravom duhu, jer možeš podignuti puno crkava, možeš puno Biblija isprintati i podijeliti, možeš nahraniti puno siromaštih, možeš puno stvari pokrenuti, ako se ne uzdaš u bogatstvo. Jel tako ili nije tako? Kako je teško ući u kraljevstvo Božje?
Hvala ti moj dobri Isuse onima koji se uzdaju u bogatstvo. Dobro, idemo dalje. Luka 2.33. Sve tri Biblije kažu, govoreći o Isusovim zemaljskim roditeljima, sve tri Biblije kažu da su djetetov otac i majka već išli, ali King James kaže Josip i njegova majka. Josip i njegova majka. Jer Josip nije njegov otac. Ne otac i majka, nego Josip i njegova. Jer Josip nije njegov otac. Hvala ti moj dobri Isuse. Dobro? Onda imamo Luka 4.4. Sve tri Biblije daju, čovjek ne živi samo kruh. Ali King James dodaje, nego o svakoj riječi Božoj. Taj dio fali u ove tri. Čovjek ne živi samo kruho, kraj, a King James dodaje, Luka 4.4, nego o svakoj riječi Božoj. Hvala ti moj dobri Isus. Ajmo sad na Luku 4.8, to ćemo čitati. Hvala ti moj dobri Isuse. Hvala ti moj dobri Isuse. Isus mu odvratio. Stoji pisano, Gospodinu, svojemu Bogu, klanjaj se i njemu jedinom služi. Hvala ti, moj dobri Isus. Ali ovdje kaže u Luki 4.8, na tomu Isus odgovorio rekavši, odlazi mi s očiju Sotona. Jer je zapisano, Gospoda Boga svoga štuj i njemu jedinome služi. Znači, fali dio, odlazi od mene Sotona. Isto ono što on rekao Petru u Mateju 16.23. Odstupi od mene Sotono, to fali. Ovdje kaže samo, pisano je Gospoda Boga svoga što i njemu jedino mjesto. Znači fali, odstupi od mene Sotono. Dobro? Luka 11.2. Dobro, to je početak molitve Gospodnje, ne moraš to čitati. Početak molitve Gospodnje po Luki. On tamo samo kaže, Oče, hvala ti moj dobri Isuse. I onda kaže, sveti se tvoje ime, ali ovdje u King Jamesu kaže, Oče, koji si na nebesima, taj dio fali. Tu nije neka šteta, jer se u Mateju daje cijela Biblija, cijela verzija. Dobro, imamo Ivana 1.18. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Da. Boga nitko nikada nije vidio. Jedinorođeni koji je Bog, koji počiva u očevu krilu, nam ga objavio. Dobro. Ovdje kaže, Boga nitko nikad nije vidio, jedinorođeni sin koji je u krilu očevom, on ga je objavio. Hvala ti moj dobri Isus. Dobro. Onda imamo Ivana 3.13. Nitko nije uzašao na nebo osim onoga koji siđe s neba, sin čovječi. Dobro. Znači sve tri Biblije, ove katolička struja daju ovu verziju, ali ovdje kaže osim sina čovjek koji je u nebu. Taj dio fali. Fali dio koji je u nebu. Dobro. Hvala ti moj dobri Isuse. Onda Ivan 6.47. Sve tri Biblije ovamo kažu, tko vjeruje ima život vječni. Ali King James kaže, tko vjeruje u mene ima život vječni. Fali u mene. Znači ove tri kažu, tko vjeruje ima život vječni, ali King James kaže, ova struja, znači kad kažemo King James, to je ova struja, ovo je varaždinska, ja nisam posebno provjeral, ali je to isto ta. Tko vjeruje u mene ima život vječni. To je prilična razlika, jel tako? Hvala ti moj dobri Isuse. Hvala ti moj dobri Isuse. Evo ga, to je ta, znači tko vjeruje u mene ima život vječni. Onda okrećemo stranu, imamo još i drugu stranu, na opciju oduševljenja. Imamo Ivana 8.9. Hvala ti moj dobri Isuse. Hvala ti moj dobri Isuse. Kad su čuli odgovor, stadoše se povlačiti jedan za drugim, počevši od starijih. Dosta, dosta. Kad su čuli to, počeše se povlačiti jedan za drugih, počevši od starijih. King James. A kad su oni to čuli, prekoreni od vlastite savjesti, izlazili su jedan po jedan, počevši od najstarijih sve do posljednjih. Znači fali prekoreni od strane vlastite savjesti. Onda imamo Ivana 9.4. Meni valja raditi djela onoga koji me posla. Hvala ti Isus.
Dolazi noć kada nitko ne može raditi. Dobro. Znači, kako kaže? Dakle, meni valja raditi djela onoga koji je posla dok je dan. Dobro. Znači, Šarić daje isto koji King James, kršćanska sadašnost, jeruzalemski ne daju isto. Ja moram činiti djela, kaže Isus, a ove dvije daju, valja nam činiti djela, ukazuje na njih. Znači, ovdje ja moram činiti, a ovdje nam, o njima govori. Dobro? Onda Ivan 10.30, sve tri kažu otac i ja smo jedno, a King James kaže otac, ja i moj otac smo jedno. Ovdje kažu otac i ja smo jedno, a ovdje kažu moj otac i ja smo jedno. Onda Ivan 16.16, to pročitaj. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Ivan 16.16. Malo i više me nećete vidjeti. Dobro. Opet malo i vidjet ćete. Dobro. Znači, malo i malo nećete me, malo i nećete me vidjeti i opet malo pa ćete me vidjeti i sad fali ove tri, jer ja idem k ocu. Jer ja idem k ocu. Onda ima nešto super, a to su djela 2.30. Hvala ti moj dobri Isuse. Hvala ti moj najbolji Isuse. Djela 2.30. Budući da je dakle bio prorok i znao je da mu je Bog zakletvom potvrdio kako će jednoga od njegovih tjelesnih potomaka podignuti na njegovo prijestolje. To je on gledajući proročki ovaj tristina govorio za Mesiju uskrsnuće. Dobro. Ovdje kaže, stoga je on kako je bio prorok i znao da mu Bog u zaklet, da se Bog u zakletvu zakleo da će od ploda njegovih slabina po dijelu podići Krista da sjedne na njegovo prijestolje. Podić Krista. Hvala ti moj dobri Isu. Dobro? Jer ovdje kaže jedno od njegovih potomaka. Ovdje kaže podić Krista. Dobro, onda imate dijela 8.37. Tu imate cijeli stih je izbačen iz kršćanske sadašnjosti Jeruzalemske Biblije, a kod Šarića je to u fusnotama. Dijela 8.37. Znači, on ga je stavio ispod, kao kaže, neki raniji rukopisi ga daju, a ti raniji smo juče naučili, to jest ovi stariji nisu nužno bolji jer su stariji, to smo naučili. Pa onda kao ovi raniji je kao nešto sporedno zbog čega on njih uzima obzir kao sekundarne. Razumijete? Dobro, znači, dijela 8.37. Ovaj stih fali u kršćanskoj sadašnjosti i u Jeruzalemskoj Bibliji, a kod Šarića ga ima. U fusnoti. Ako vjeruješ od sveg srca, dobre, to može biti. Dobro. Znači, a stih kaže, a Filip je rekao, ako vjeruješ od sveg srca, dole imaš fusnotu. Ja ću, ako vjeruješ od sveg svog srca, možeš, a on je odgovorio i rekao, vjerujem da je Isus Krist Sin Boži. Taj dio fali. To je prilično bitno za spasenje, jel tako? Znači, ako vjeruješ od sveg srca, možeš, a on odgovorivši je rekao, vjerujem da je Isus Krist Sin Boži. Taj dio fali. Dobro. Onda imamo dijela 23.9. Tamo je isto kod ovih. Hvala ti moj dobri Isuse. I nastade velika vika. Dobro. I ustadoše neki pismoznanci farizejske sljedbe, te su se prepirali govoreći. Ništa zla ne nalazimo na ovom čovjeku. Što ako mu govorio duh ili anđeo? Dobro, to je isto i kod King Jamesa, s time da ovdje ima u King Jamesu što tamo fali u sve tri, nemojmo se protiv Boga boriti. Taj dio fali. Fali dio, nemojmo se protiv Boga boriti. Dobro. Onda idemo na Rimljane 8.1, to smo jučer čitali, znači u sve tri verzije ovamo kaže, od sad nema osude za one koji su u Kristu Isusu, a King James dodaje važnu rečenicu, koji se vladaju ili žive po duhu, a ne po tijelu, to je jako bitno. Znači, za one koji žive po tijelu, za njih ima osude. Hvala ti moj dobri, kako znamo? Pa evo recimo možemo čitati tamo u Jakovljevo 1.13-15 da oni popuštaju grijehu koji ih svlada i grijeh počinjem, hvala ti moj dobri, Isus vodi u smrt, jel' tako? Inače je proturječno, nije svejedno kako živiš. Jer ja sam stekao dojam slušajući neke vjernike da oni misle da je svejedno kako živi kad primi Krista. Ne, nije svejedno.
Ne, nije svejedno. Ako primiš Krista i vratiš se nazad u svijet, onda si otpad. Onda ti je gore stanje sad nego prije. Hvala ti, moj dobri Isuse, i ko svinja si koja se oprana vraća u kaljuži pa svojoj bljuvatini po 2. Petrovoj 2, 20 do 22 i to nije da nisi osuđen. Hvala ti, moj dobri Isuse, nego ti je stanje gore. Rimljanima 13.9 je u ovim Biblijama maknuto. Doista, ne čini preljub, ne ubijaj, ne kradi, ne želi požudno. I sve druge zapovjedi u ovoj su odredbi sadržane. A tu ne kaže ne laži, jel' tako? Ne. Ovdje fali ne laži. Znači, Rimljani 13.9 fali ne laži. Onda prvim Korinčanima 15.47. Hvala ti, moj dobri Isuse. Hvala ti. Ne svjedoči lažno, fali, dakle. Prvim Korinčanima 15.47, to je isto super. Prvi je čovjek od zemlje, zemljan, drugi je čovjek s neba. King James, znači u sve tri verzije ovamo kaže da je prvi čovjek s zemlje, zemaljskog praha, a drugi čovjek s neba. Ovdje kaže prvi je čovjek od zemlje, zemljan, a drugi je čovjek, to je Isus, kao drugi jedan, gospodar s neba. The Lord from heaven, gospodar s neba. Dobro. Onda Kološanima 1.4. Kod Šarića ima, u Jeruzalemskoj nema, u Kršćanskoj nema. A to je, hvala ti, da u njemu imamo otkupljenje. I ovi kažu, i oproštenje grijeha. A Šarić, i tu je Šarić uzeo iz ove struje, kaže, po njegovoj krvi, taj dio fali tamo. Znači, u kojemu imamo otkupljenje, po njegovoj krvi, taj dio fali, otpuštenje grijeha. Po njegovoj krvi. Dobro? Onda imamo 1. Timoteju 3.16. Hvala ti, moj dobri Isuse. Hvala ti, moj dobri Isuse. Kao ste priznato, veliko je otajstvo pobožnosti. Dobro. Onaj koji je očitovan u tijelu, opravdan je u duhu. Ukazao se anđelima, propovjedan je poganima, svijet u njega povjerova. Dobro. Spasen je u slavi. E ovdje kaže, veliko je to tajstvo, ovdje kaže onaj koji se očitovao u tijelu, ovdje kaže Bog je bio očitovan u tijelu. Hvala ti, moj dobri Isus. Dobro? Onda idemo na 1. Petrovu 1.22. Hvala ti, moj dobri Isuse. Hvala ti, moj dobri Isuse. 1. Petrova 1.22. Ajde. Poslušni istini, očistili ste svoje duše za iskrenu bratsku ljubav. Zato ljubite svesrdno jedni drugi. Hvala ti Isuse. Znači, budući da ste u poslušnosti istine, sad ovaj dio fali po duhu. Očistili svoje duše. Znači, fali dio po duhu. Dobro? Hvala ti moj dobri Isuse. Onda idemo na 1. Ivanovu 4. Dobro, taj nije, to nije, taj dio ima. 1. Ivanova 5.7, ona je hit. To je baš zanimljivo. Mi ćemo se njoj vraćati i kasnije kad budemo objašnjavali tumačenja. Ali ajmo mi vidi 1. Ivanovu 5.7. Znači, ona fali u sve tri katoličke Biblije. Jer troje je što svjedoči. Duh, voda i krv. I to je troje jedno. Dobro, znači 1. Ivanova 5.7 i 8 kaže u katoličkoj je troje svjedoči. Duh i voda i krv. I ovo troje su jedno. King James kaže, jer troje su što svjedoče u nebu, Otac, Riječ i Duh Sveti, i to troje su jedno. I troje su što svjedoče na zemlji, Duh i voda i krv, i ovo troje su usklađeni u jednom. To je velika omaška. Pogotovo ovaj 7. stih. Troje su što svjedoče u nebu. Hvala ti, moj dobri Isuse, Otac, Riječ i Duh Sveti. Onda imamo Otkrovenje 1.11. Ili kako bi rekao naš hrvatski rječnik, otkrivenje. Hvala ti moj dobri Isus. Ajmo. Glas je govorio, ovo što vidiš napiši u knjigu i pošalji sedmorim crkvama. Dosta, dosta. I sad nabraja crkve. Znači glas je govorio, ali ovdje mi znamo da Isus govori. Hvala ti moj dobri Isuse. I fali ovaj dio. I kako govori, ja sam Alfa i Omega, prvi i posljednji. To se meni čini bitan dio. Pogotovo kad se Isusa tiče, a? I što vidiš napiši u knjigu i tako dalje. Ja sam Alfa i Omega. Hvala ti moj dobri Isuse što jesi.
i prvi i posljednji, i hvala ti moj dobri Ise što jesi, i početak i kraj, i hvala ti moj dobri Ise što jesi, ali ne samo to, nego i sve između i sve umeđu vremena. Jer neki misle da je on samo početak i kraj, a da je neki drugi da su između. Ne, hvala ti moj dobri Isus, on je i početak i kraj i sve između. Hvala ti moj dobri Isus. Ajmo dalje. Otkrovenje 5.14. Evo još malo pa smo zaključili u našu današnju epopeju. I četiri bića govorao. Dobro. I 24 starješine padoši i pokloniše se. I 24 starješine su pale i iskazale štovanje onomu koji živi uvijek i zauvijek. Hvala ti moj dobri Isuse da su oni njemu iskazali to poštovanje i da si to ti Isus. Hvala ti moj veličanstveni Isuse, onome koji živi uvijek i zauvijek fali. I onda imamo Otkrovenje 29. Stih 9, 20. poglavlja. Zauzeše svu zemlju i opkoliše tabor svetih i ljubljeni grad. Siđe oganj s neba i proguta ih. Ovdje fali. I siđe oganj s neba od Boga i proždrije ih. Znači fali od Boga. Otkrovenje 21-24. Ova isto, ove zadnje dvije su baš super, pogotovo zadnja. Otkrovenje 21-24. Živjet će narodi u njegovu svjetlu i kraljevi zemlje donosit će mu svoje blago. Znači, živjet će narodi u njegovu svjetlu i kraljevi zemlje će mu donosi blago. A King James kaže, i narode od onih koji su spašeni će hodit u svjetlosti njegove. Koji će hodit u svjetlosti njegove? Pa samo spašen. Jer to vama zvuči logičnije od ovo. Hvala ti moj dobri Isus. I ajmo sad ovaj hit, Otkrovenje 22.14. Blago onima koji peru svoju odjeću, jer će imati pravo na drvo života i da uđu na vrata u grad. Znači, blago onima koji peru njihovu odjeću, jer će imati pravo na stablo drvo života i na vrata će ući u grad. King James kaže, blaženi su oni koji vrše njegove zapovjede. Jer oni će imati pravo na stablo života i na vrata će ući u grad. Koji? Hvala ti moj dobri Isuse koji vrše a koje su zapovjede? Spoznaj najprije koji je svemogući Bog. I onda kad spoznaš, onda svom dušom i srcem i umom i tijelom klekne i vrši njegovu volju koja je prije svega i između i iznad svega, da ljubiš svu njegovu djecu kao sebe samoga, jer to te čini njegovim djetetom. Zašto si na zemlji? Jer samo to te mijenja iz đavoljeg djeteta kako si došao u Božje dijete. Amen. Iz čega možemo zaključiti, ako uključimo zdravu pamet, a ovdje nije stvarno potrebna velika škola, da kad usporedimo jednu Bibliju, Šarićevu, koja je u struji koju nazivamo katolička, znači katolički dio Vulgata, Isusovačka Biblija, Vatikanski kodeks, Sinajski tekst, kao te dvije struje, i ovdje onaj koji ga zovu primljeni tekst, u kojem je King James, i svaka druga Biblija na svijetu do 1914, jel' tako? Nove verzije su sad izmijenjene, to nas toliko ne zanima. Mi možemo vidjeti, a ne možemo ne vidjeti, kad usporedimo, da nisu iste u nekim manje ili više bitnim stvarima. Mi možemo vidjeti, ne možemo ne vidjeti, da one nisu iste u nekim manje ili više bitnim stvarima. E sad, iz tog je neminovan zaključak da one dvije istovremeno ne mogu biti istinite, a pri čemu mislimo 100% riječ Božja. Jedna od njih je nagrđena bilo dodavanjem ili oduzimanjem. Nas uopće ne zanima toliko, iako je to nekako po duhu ti jasno, je li bilo oduzimanje ili dodavanje. Mi to rješavamo ovim putem, da mi idemo direktno do njega po istinu, pa on nas iznutra uvede u istinu i onda mi znamo, to nam je plan. Hvala ti moj dobri Isuse. Hvala ti moj dobri Isuse, kad smo ovo rekli, a vi ste u pravoj dobroj formi, mi ćemo još nešto pročitati.
iz iste ove knjižice. I onda ćemo danas završiti s time. Hvala ti moj dobri Isuse, pa ćemo, mi ćemo i sutra nastaviti sa prijenosima. Sutra će vas, baš će vam biti super, imam par zanimljivih stvari vezano za izgubljene knjige Biblije, to jest knjige koje se spomenju, a nema ih. Recimo knjiga Jašerova iz Starog Zaveta ili knjiga proročanskih izreka iz Starog Zaveta koje isto nema. Ili recimo poslanica Laodicei koje isto nema, spominje se u Kološanima 4.16. Hvala ti moj dobri najbolji Isuse, ja ću tu vama sad nešto pročitati. Možda ne sve, možda nešto samo, ali idemo u tom pravcu. Znači, ovo je iz poglavlja. Mi se sad fokusiramo na prvo poglavlje knjižice, zato čista istina, što je knjižica broj 70. Da li je Biblija bila zaštićena od izmjene? Odgovor je ne, zbog slobodne volje nesavršenih ljudi. I onda drugi dio je ono kako on sanira to, a to je uvešću vas u istinu. Znači, on ne može spriječiti da ljudi koji su nesavršeni, nešto savršeno, one čiste, ali oni njega ne mogu spriječiti da on nanovo objavi to čisto. I zato čista istina, i sad će svi shvatiti što znači ovo čisto. A nema im drugi. Jer kad vide nečisto, bit će jasno što je čisto. I potreba za čisto. Dakle, ovo je poglavlje, broj 6. Čista istina izvire iz Boga, vječne istine, tri točkice, žudnja za istinom je preduvjet za primanje istine. Mi ovim izlaganjem želimo stvoriti nemir u ljudima koji su uljuljani u njihovoj duhovnoj smrti, da se oni zapita, ne mogu se ne zapitati, jesam li u istini, pa će se prepasti i onda će početi sumnjati u ljude i onda će morati od straha početi tražiti istinu. I to će se žudnja pojaviti i onda on njih može susrest. Bez žudnje ne može, jer bi ih prisiljen. Jer vam se sviđa plan. Naravno vam se sviđa, jer je božanski plan. Hvala ti moj dobri Isuse što je to pravi plan. Objava 8.074. Da li živite u istini? Jeste shvatili koji je plan? Znači, oni ne mogu izbjeći vidjeti da ovdje nešto ne štima. I svaki istinski tražitelj istine se ne može s time pomiriti, će mu stvori nemir. I on će naučiti da je ljudski element nestabilan element. A? I onda će, nema mu druge. Hvala ti, idem do Jeremije 17.5, ima to jedan strašan zanimljiv stih. Hvala ti moj dobri veličanstveni Isus, evo ga, gdje je Jeremija 17.5, evo ga. Ovako veli Gospod, proklet čovjek koji se uzda u čovjeka. Na čovjeka se oslanja čije se srce odvraća od Boga. Hvala ti moj dobri Isuse. A ovdje kaže onda sedmi stih, blagoslovljen čovjek koji se uzda u Gospoda, kome je uzdanje Gospod. A? On hoće da se mi uzdamo u njega. Volja, pazi, volja da se zadobije istina, također jamči njezino primanje. Je li znate izraz jamči? Da je jamstvo, sigurnost o njezinom primanju. Međutim, takva se iskrena volja rijetko može pronaći. Provjereno. Ovo je 100% tako. A znate i vi. Ljudi bezuvjetno prihvaćaju što god im je predstavljeno kao istina. A? Hvala te moj dobri Isus. I sukladno prilagođavaju njihovu perspektivu. Čemu? Onome što im je predstavljeno kao istina. Hvala ti moj dobri Isus. Hvala, evo ja imam sliku jednog poznatog katoličkog svećenika koji je sam rekao onima koji su dolazili kod njega na vjeronauk da on nikad nije molio Mariju, onda mu je stariji svećenik došao i rekao zašto se ne moli Mariju, pa, i onda sam mu počeo moliti Mariju. E točno tako to funkcionira. Neki autoritet nešto kaže i oni bez razmišljanja prihvate i tu Satana uklizi. I mi ćemo se s time baviti. Ja vam samo prenosim što su mi rekli ovi koji su ga čuli, mi računamo da on ne laže ljudima koji idu kod njega na vjeronauk. Dobro,
Pazi, kaže ovak, ljudi bezuvjetno prihvaćaju što god im je predstavljeno kao istina i sukladno prilagođavaju njihovu perspektivu. To jest, zavisno o informaciji koja im je saopćena, oni ili žive unutar svjetla ili unutar tame. Svejedno im je, samo da su prihvatili informaciju. Mi ćemo napast to krivo stajalište, jer to je djelovanje zlog u ljudima koji tako misli i tako se ponaša. Pazi, oni žive ili unutar svjetla ili unutar tame, jer jedino svjetlo može podariti čistu istinu. Dok će pogreška uvijek zamračiti duh. Ovo se tiče duhovnog znanja, a ne zemaljske informacije koja može biti potkrijepljena dokazima, misli se na naučne dokaze, ali koja nema utjeca na unutarnji život. Hvala, recimo, teorija relativiteta nema utjecaj na moj duhovni život. Ili možda, ne znam koja teorija. teorije neke. Ovo se odnosi na ovo duhovno znanje. Hvala ti, moj dobri Isus. Pa li tako ili nije? Recimo, narod je prihvatio ideju o posrednicima, je li tako? Bez razmišljanja. I oni sad sukladno tom prihvaćanju imaju svjetlo ili tamu u svom životu, što je tama. Ali istinit nauk drugačije objašnjava i mi ćemo se baviti s time. Zašto? Da mrzimo nekog, ne nego da ih spasimo. A plus toga 1 Timoteju 2.5 kaže Bog jedan i posljednik, jedan između Boga ljudi, to je Krist Isus i sam čovjek. Amen. Dođite k meni, Matej 11.28, amen. Ja ću vas okrijepiti, ja ću vas odmoriti, sve koje ste umorili prečeni. Kol god dođe meni, ja ga neću odbaciti, Ivan 6.37, amen, gotovo. Hvala ti, Isuse, direktno. Ali su sve prihvatili, bez razmišljanja, na svoju štetu. Jer nema žudnju za istinom. I to je djelovanje Satone, i pobjeda Satone, i put u propast. Jel' vam je zelo bitno naglasiti, a? E više, ovo je bitnost ove misije, zato čiste, ovo je borba za duše. Ovo je stavljanje svjetla na svježnje. Hvala ti, moj dobri Isus. Ovo se tiče duhovnog znanja, nezemaljske informacije koja može biti potkrijepljena dokazima, ali koja nema utjeca na unutarnji život ljudskog bića, kojemu je bilo dano njegovo zemaljsko postojanje, to smo mi, u svrhu postizavanja potpune zrelosti duše. Znači, mi smo ovdje, a i to je uput, evo, prije ste, smo čitali tamo Efežanima 5.11-13, znači, to je uputa. Mi smo u uputi i nastojanju i dignute su u crkve, u službe u crkve, da ljudi postignu savršenstvo, da dođu svi do uzrasta Kristove punosti. To je mjera, a njih baš briga. I oni koji to potvrđuju su slijepi vođe slijepih i idu svi u jamu, Matej 15.14. Jer istinita doktrina naučava što istinita doktrina naučava po duhu. A to je da svi moramo težiti i postići savršenstvo. Po Mateju 5.48, hvala ti, moj dobri Isuse, zašto su nam sva sredstva osigurana po Isusu i njegovoj milostivoj žrtve, kao blagoslov. Hvala ti, Isuse, Efežanima 1.3. Čeznite jedino... Pazio. Znači, mi tu idemo, ovo nam je nastojanje. Čeznite jedino za čistom istinom. I vi ćete ju primjeti sa apsolutnom izvjesnošću. Znači, ovo ponoviti, ovo mi zvuči bitno. Čeznite jedino za čistom istinom. Što to znači? Pa zaobiđe ljudsku istinu, ide k njemu koji je istina, pa će to on uvesti u istinu. Je li to dobar plan? Točno kako obećao Ivan 16.13. I čeznite jedino za čistom istinom, i vi ćete ju primiti sa apsolutnom izvjesnošću. Ipak, što vam je trenutno ponuđeno kao istina? Tko vam daje jamstvo da to može tvrditi da jest istina? A? Ko vam daje jamstvo? Hvala ti moj. Najprije vidiš kako živi taj koji ti daje jamstvo. Koliko ima Krista u njemu. A? Najprije to vide. Hvala ti moj dobri Isus. Opet iznova, vi trebate sebe pitati ovo pitanje. Vi bite, ovo je čista istina od oca koji govori svoje djece da nas spasi od propasti. Mi sebe moramo stalno pitati to pitanje. Tko meni daje jamstvo da je ovo što oni mene uče i daju istina? A? Mi imamo poglavlje raspoznavanja istinskih glasnika. Nemojte misliti da smo mi to poglavlje izostavili.
Mi ćemo pomoći u svim etapama puta onima koji hoće misliti svojom glavom i koji žude istinu i time žude dobro, jer do dobra vodi jedino istina. Opet iznova, vi trebate sebe pitati ovo pitanje. Vi bi trebali znati da mnoge škole razmišljanja, misli se na teološke škole ili tega vjeroispovijesti, zastupaju njihovo duhovno znanje kao istinu, da svi podučavaju nešto drugačije, ali da može postojati samo jedna istina. Nije li to tako? Sasvim izvjesno. Time vi ne bi trebali bezuvjetno vjerovati bilo ovome, bilo onome, nego se uvijek okrenuti prema najvišem autoritetu. Hvala ti moj dobri Isuse, i to je upad. Doćemo mi do toga kako se čita ovakvo sveto pismo, a to opet ideš k njemu da te prosjeti, pa ćeš ti po duhu, kroz duha koji je u riječi, dobiti istinu. Amen. Ali bez toga ne. Bez mene ne možete ništa, Ivan 15:5. Znači, morate se uvijek okrenuti prema najvišem autoritetu. Hvala ti moj dobri Isuse, samoj vječnoj istini. Vi bi se trebali okrenuti spram onoga koji upravlja svime, koji je stvorio sve, koji je najviše savršen, koji zna sve i koji je sama ljubav. Hvala ti moj dobri Isuse. Meni on zvuči kao netko dobar za okrenuti. Ajmo mi ovo ispočetku. Vi bi se trebali okrenuti spram onoga koji upravlja svime, koji je stvorio sve, koji je najviše savršen, koji zna sve i koji je sama ljubav. A? Hvala ti moj dobri Isuse. Koji vama prema tome također želi dati svjetlo, njegovim živim tvorevinama, to su stvorenja, budući vas on ljubi. Koji uistinu nije stvorio biće u duhovnoj tame, ali ih nije spriječio od toga da streme svojevoljno spram tame, tako što su slijedile princa tame, Lucifera. I zato su pale. I danas padaju, zbog istog princa. Samo on više nije Lucifer, hvala ti, nego Satana, jer mu se ime promijenilo kad se usprotivio Bogu, pa više nije bio nositelj svjetla i snage, nego protivnik. Hvala ti Isu. Ali onaj koji vam je dao život ne želi da vi ostanete u tame. On kaže u 1. Ivanovo 1.5, ja sam svjetlo i u meni nema tame. Je li vi mislite da on želi da smo mi u tame, a on je svjetlo i u njemu nema tame, ha? Koji je u Kristu sišao da bude svjetlo svijeta i rekao, tko ide za mnom neće hodati u tame, i rekao, idite za mnom, jer on hoće da mi budemo u svjetlu ili u tame. Pa hoće on nas prosvijetliti ako mi njega iskreno tražimo za čistu istinu. Hoće on onda nama dati neistinu. Neće ako vjerujemo Luki 11:9-13, jer on kaže, koji od vas roditelja koga dijete traži kruha, daće mu kamena, koga traži ribu, daće mu zmija, koga traži jajce, daće mu škorpiona, ako vi ako zli, znate svoju djecu dobrim darima darivati, koliko više će vaš Otac nebeski dat Duha Svetoga, što je Duh istine, onima koji ga zaista. Jeste ikad stali, a znam da niste, i razmisli što znači dati Duha istine. A? Vi ćete doći njemu, on će vam dati nekog duha onako. I sad ćete vi staviti duha u džep i idete doma. To je prosvjetljenje. A? To je prosvjetljenje. Jer ti se uvodiš u istinu kad se prosvjetliš. To je djelovanje duha. O tome ćemo mi na ovom seminaru obilato raspravljati. Jer to je kako se sanira ova duhovna tama. Mi nećemo samo izložiti problem, mi ćemo riješiti problem. Jer ako bi ja samo izložio ovaj problem, onda bi ljudi bili još u većem problemu. Hvala ti, moj dobri Isus. Znači, ali onaj koji vam je dao život ne želi da ostanete u tame, on vam želi dati svjetlo koje vi možete prihvatiti iz njegove ruke, pazi, u svakom trenutku. On je uvijek voljan osvijetliti vaše razmišljanje i osigurati vas sa jasnim uvidom u pogledu svih pitanja koja bi mogla imati. Koja bi mogli imati. U svezi razloga i svrhe vašeg postojanja. I ako ste vi podučeni od strane vječne istine osobno, ona vam ne može priopćiti ništa nego najčišću istinu. I onda ćete vi također biti sposobni vjerovati s uvjerenjem. Jeste vi primijetili da, ja neću sad spomenuti sebe, nego ovo je oko mene, koji vjeruju, jer oni vjeruju s uvjerenjem, ko da znaju što vjeruju, jel tako? To vam je zbog istine. Oni nemaju samo informaciju u glavi, nego imaju istinu u srcu. Oni znaju što vjeruju i ne možeš im to oduzeti. To je učinak istine. Vi ćete znat da živite u istine.
Vi možete biti apsolutno sigurni da će vam biti istina podarena pod uvjetom da ju vi ozbiljno žudite. I mi ovim obrnutim putem želimo doći do toga da ljudi sagledavši situaciju što se tiče navodne istine dođu do žudnje za stvarnom istinom i odu kod njega koji jedini može dati istinu. Hvala ti moj dobri Isuse. Jer ako, to je prvi postavljeni uvjet, koji? Da vi ozbiljno žudite istinu. Jer ako osoba priznaje Boga kao vječnu istinu, on će mu također pristupiti direktno i zaklinjati ga za to da ga opskrbi sa istinom. Hvala ti moj dobri Isuse. Time on sebe svjesno otvara za zraku svjetla. On uspostavlja vezu koja je svrha i cilj zemaljskog života. Što je svrha i cilj zemaljskog života? Pa ponovo se vratit ocu. To vam inače tumačenje latinske riječi religio. To znači ponovo se vratit ocu. To znači da nisi gdje bi trebao biti. Koja je jednom bila dobrovoljno prekinuta i time je rezultirala u propadanju bića u bezdan, u tamu. Činjenica da ljudsko biće sebe svjesno otvara da bude osvijetljeno strane Božje ljubavi također naznačava ili pokazuje da se njegovo mračno stanje mijenja u stanje svjetla. Hvala ti moj dobri Isuse. I onda će ljudsko biće primiti vrstu znanja koje je do sad bilo skriveno od njega. Vi ljudi možete biti sigurni da ovaj proces moguć, koji djelovanje duha. O tome ćemo govoriti dodatno kad izađe sad knjižica, koja samo što nije, knjižica broj 72, da li je Biblija zaključena knjiga, jer ljudi koji misle da je Bog prestao govoriti ne poznaju ovaj proces o kojem pismo govori, na kojega se poziva, kojega ne razumiju zbog prosvjetljenog, neprosvjetljenog duha. Normalno da ne poznaju proces koji u njima nije aktivan. Bez kojega oni ne mogu shvatiti pisma, bez obzira ili oni znaju na pamet. Jer istina nije u slovu, nego u shvaćanju slova, Swedenborg. I zato kaže u drugim Korinčanima 3.6 da slovo ubija, duh oživljava. Mogu oni znati cijelu Bibliju na pamet? To nije istina, to je znanje. A istina je duhovno gledanje stvari o kojima znanje govori. A to može samo probuđeni duh. I da oni imaju probuđeni duh, znali bi da Bog ne staje govoriti, da ima obećanja koja su jasno vidljiva, koja govori o djelovanju duha, posljedica čega je da on govori onima koji u njega vjeruju i vrše njegove zapovjede. Ivan 14, 21, 23, 16, 12, 13, hvala ti moj dobri Isuse, amen. Vi ljudi možete biti sigurni da je ovaj proces moguć i da se događa. Vi možete također vjerovati da je svatko sposoban doživjeti ga. Zašto? Pa svi imaju istog duha po Kristu. Hvala ti Isuse. Ali neće svatko udovoljiti nužnim postavljenim uvjetima, što međutim jedino ograničava direktno primanje istine, ali ne indirektno snabdijevanje čistom istinom. Znači, vi možete čistu istinu, koju ovdje primila Berta Dude, primiti kao čistu istinu indirektno ili kroz nju. Ili je možete primiti direktno u srce po istom duhu koji njoj govori. No, vama taj duh treba također i kad primate čistu istinu indirektnim putem, jer bez probuđenog duha vi ne vidite da je to čista istina i to je stanje na terenu. To što oni ne vide da je to istina, to je samo zbog njihovog neprobuđenog duha, ne da to nije istina. Ali o tome kad budemo govorili o tumačenjima, tu je najveća šteta. Hvala te. Iako ja ovo kad se sjetim, Mateja 6.13. B. Molitva Gospodnja, tvoje kraljestvo i tome. Ja odmah znam da je šteta napravljena. Znači, ja se samo toga sjetim, ja znam da je šteta napravljena. E tu se vidi šteta. Hvala ti, moj dobri Isus. Hvala ti, moj dobri Isus. Samo da ponavlja narod, tvoje kraljestvo, to bih izbavila. Tvoje kraljestvo. Tvoje kraljestvo. Hvala ti moje dobri Isuse što je tvoje kraljestvo i moć i sva slava sad i za vijeke vjekova. Amen. Tvoje kraljestvo. Tvoje kraljestvo. Ničije drugo, niko. Samo jedan na prijestolju. Hvala ti moje dobri Isuse. Hvala ti, svi drugi su na koljenima. Svako. Je li vi znate kako ćete vi prepoznat u skupštini bogova? A?
Psalam 82.1. Bog u skupštini bogova. Kako ćete vi, bogovi su potpuno ostvarena postojanja, još zvana djeca Božja, koji su u svemu Bogu nalik, uživaju božansku kvalitetu života kao i Bog. Znači bogove, ali s malim slovom Elim, s tom razlikom da nisu izvor nego primatelji života. I u skupštini bogova savršene djece isti su kao i Otac. Kako ćete vi znat koji je Isus? Jer svima drugima kleca u koljena. Hvala ti moj dobri. I svako koljeno će se prignut i svi će priznat, hvala ti moj dobri Isuse, da je Isus Krist gospodar. Svi na slavu Bog Oca. Tako ćete znat koji je Isus. Velikim slovom Bog, velikim slovom Elohim, velikim slovom, ne malim slovom. Hvala ti moj dobri Isus. E, tvoje kraljestvo, njegovo. To znači sva hvala i slava i čast njemu i zasluga. Hvala ti moj dobri Isuse. Hvala ti moj dobri Isuse. Jer uistinu svatko tko žudi istinu će ju primiti. Ipak svatko također može sebe oblikovati tako da on može primiti čistu istinu direktno, i to ćemo raditi, kako se to radi, time samo što će živjeti život nesebične ljubavi, pri čemu on probuđuje duha unutar sebe, koji, budući je dio Boga, božanska iskra u nama, leži uspavan u svakoj osobi i također zna sve i time može podučiti osobu iznutra. I zato kaže, to je njegova volja za sve nas. Ivan 6.45 poziva se na Izaiju 54.13. Sva će, pisano u prorocima, to je u Izaiju pisano, 54.13. I sva će tva djeca biti podučeni od strane Boga. Ne samo posebno zgodni, nego sva tva djeca. I onda Izaija dodaje, i velik će mir biti tvoje djece. A? Tamo idemo. Hvala ti moj dobri Isus. Ovo je privremeno što mi moramo iz vanjskih izvora primati. Hvala ti moj dobri. Zaputite se, to nam je namjera na seminar, zaputite se stazom do najvišeg autoriteta, velikim slovom. Ne budite zadovoljni s onim što vam ljudi nude, čak ako oni također vjeruju kako to predstavlja istinu. Ne bi bilo toliko puno tame na zemlji ako bi istina sebe ustanovila među ljudima. Jel' tako? Jer istina je svjetlo. Ali je očigledno. To znači vidi se iz aviona da gusta tama prevladava, ili bi zemlja bila u stanju sklada i mira, dok je u stvari ili u stvarnosti slučaj suprotan. Amen. Evo, ovo je prva objava koju smo pročitali cijelu iz knjižice. Da li vam se sviđa? Kako vi znate, Gospod, novo se da ovo čista istina? Hvala ti moj dobri Isuse. Jode. Tute. Tute. E, hvala ti, Oče, na čistoj istini. Najčišćoj istini s nebesa. Amen. Neka vam ova riječ, ovo sjeme bude blagosloveno u srcima. Primite u dobru zemlju. Hvala ti, popratite upute i onda ćete vi znati u srcu ili ovo čista istina. Hvala ti, Oče, blagoslovi rast ovog sjemena. Do stabla života. Hvala ti, Isuse. Gdje će se ptice nebeske, što su istinite spoznaje, gnjezditi u granama. Hvala ti, moj ljubljeni Isuse. Amen.